Dobro jutro, prijatelji. I lijepo je ponovno biti vani ovog jutra, ovog kišnog, snježnog, zbunjenog jutra. Znam da su mnogi od vas vozili dugo vremena dolazeći iz daleka i imamo neke ove dragocene prijatelje koji dolaze iz Chicaga i Alabame i Georgije i Tennessee i Illinoisa i svuda uokolo ovih dana, stoga smo, vjerujemo da će vam Bog dati svoju sigurnost dok putujete. I naša je molitva da vas zaštiti po cestama, na ovim opasnim cestama, jer tijekom zime postanu skliske. I ovo je loša zemlja tijekom zime. Ona je najljepša zemlja koja postoji u proljeće ili u jesen, ali zimi i ljeti je vrlo loša. Dakle, pretpostavljam da još ne snimaju ondje unutra. I samo želim nešto izjaviti vezano uz prošlu nedjelju u poruci, razlog zašto sam zadržao kazetu i što im nisam dopustio da prodaju kazetu, izvade je, pa bilo je to jer sam je najprije morao pregledati, jer bih tako mnogo puta rekao stvari ovdje u crkvi koje ne bih tako iznio pred ostatak javnosti, jer to ponekad budu kamenja spoticanja. I to čak ponekad potakne pitanja među našim ljudima ovdje u šatoru, i to je, ne kažem to te stvari da bih bio ravnodušan, već ponekad pod pomazanjem znate stvari koje se ne biste usudili reći ljudima, onda ponekad pod pomazanjem stvari izmaknu, razumijete li? I ne primijetite to. Jedna od tih stvari za koju mislim da je bila rečena onu posljednju nedjelju, koja bi mogla nekoga kada sam spomenuo da nikada nisam vjerovao u pozive na oltar. Razumijete li? Želim to reći i razjasniti da biste razumjeli. U cijeloj se Bibliji nikada nije pozvalo na oltar. U pismu ne postoji takva stvar. Nigdje kroz doba se nije pozvalo do metodističkog doba prije otprilike 200 godina. Razumijete li? Pozivi na oltar su kada ljudi dođu i pokušaju uvjeriti i povući ljude, hajde Ivane, znaš, oni, majka ti je umrla moleći za tebe, hajde Ivane. To nije uvjerenje, prijatelji. Ne. Takva vrsta, ja vrlo rijetko ikada čujete nekoga tko daleko dogura, a u tome dobijete sve. Iz tog je razloga crkva u zbrci u kakvoj je danas, zbog takvih stvari. Uvjerenje, brate, ne moraš reći ništa. Bog je tamo i već je završio djelo. Dok je Petar govorio te riječi, spustio se Duh Sveti na one koji su slušali riječ. Vidite li? Vidite, nema poziva na oltar, razumijete li? Nema takve stvari. Dakle, oltar je mjesto molitve gdje svaka osoba koja dolazi u crkvu najprije bi trebala ući, kleknuti kod oltara, tiho se moliti Bogu i prinijeti svoju zamolbu molitve i za njene voljenje i zahvaljivati Bogu za ono što je za nju učinjeno, a potom se vratiti na svoje mjesto. I onda je crkva mjesto gdje je riječ Božja i sud započinje od doma Božeg, gdje sud riječi izlazi. Onda, ali danas smo mi to toliko izmijenili naopako. Dakle, nemam ništa protiv nikoga tko poziva na oltar, razumijete li? Tko je, i ja sam to mnogo puta učinio i vjerojatno ću još više puta učiniti ako nastavim. Ali samo za mene, vidite, vi previše skupljate i nema ništa protiv toga. U tome nema ničeg lošeg, to je u redu, razumijete li? Jer slušajte, Isus je rekao, nitko ne može doći k meni osim ako ga je najprije privukao moj otac i svi koje mi je otac dao, doći će k meni. Tako je, stoga dakle, razumijete li, oni su, to sasvim uklanja vaše pozive na oltar, razumijete li? Razumijete li to? Sve koje mi je otac, vi, naša odgovornost propovjedati riječ. Biblija kaže, svi koji su povjerovali, krstili su se. Pokajte se i krstite se u ime Isusa Krista za otpuštanje, oproštenje grijeha, što? Krstite se u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha, razumijete li? I potom ćete primiti dar Duha Svetog. Ali kada uvjeravate i povlačite i strašite ljude i nagovarate ljude, ljudi moraju doći sa zdravim razumom, ozbiljnošću, uvjerenjem te primiti Krista.
Onda prva stvar koju čine čim prime Krista dok sjede na svojim mjestima, sljedeća je stvar biti kršten u ime Isusa Krista za oproštenje onih grijeha za koje su uvjereni da su krivi. Na taj su način njima oprošteni njihovi grijesi. Razumijete li? Jer su se pokajali, krstili kao spomen ljudima da primio sam Krista kao svog osobnog spasitelja. Onda ste kandidat za Duha Svetog. Ali dakle, mnogi ljudi nastave dalje uvjeravajući, pozivajući na oltar i tako dalje na taj način, što je u redu. Podržat ću to, to je sasvim u redu. Što se mene tiče, tko god to želi učiniti, ali za mene to nije po pismu, razumijete li? I stoga ja jednostavno volim ostati s pismom. I stoga je razlog iz kojeg sam zadržao tu kazetu bio da kada biste to pustili, mi bismo imali 500 pisama tjedno na koje bismo trebali odgovoriti. Svaki, samo stanite na nečiju tradiciju koju netko ima i to je sve što morate učiniti. Onda sve moramo ponovno proći. I mislim da mnogo puta tako previše kritiziram različite stvari i ne želim biti takav. Ali vas ponekad službe tako povuku, razumijete li? One učine da vi tome naginjete i tako siguran sam da ljudi to razumiju. Dakle, vrlo smo zahvalni što još uvijek imamo dobrog nebeskog oca koji nadgleda naše greške i ne ubraja nam ih. Čitao sam ovdje u 4. poglavlju knjige Rimljana gdje je Pavao pisao božanski komentar Abrahamovog života. Dakle, znamo da je Abraham mnogo puta postao smeten poput nas. Ali kada je njegov komentar bio napisan, nije se spomenula niti jedna od njegovih smetenosti, razumijete li? Nikada ih uopće nije spomenuo. Rečeno je, Abraham se nije dvoumio u vjeri pred Božjim obećanjem, nego se ojačao davši slavu Bogu. Vidite, a to je onako kako se nadam da će se moj komentar zapisati ondje unutra. Ne pogreške i sve, već samo ono što pokušam učiniti, namjera mog srca da činim za Božje ljude. A sada ovog smo jutra došli da pokušamo ovdje donijeti malu poruku koju je Gospod možda stavio na nas da damo ljudima. I nadam se da će vam koristiti i da će meni koristiti jer smo zajedno i živimo u strahovitom vremenu i posljednjim danima. Stoga, upravo prije nego se pomolimo, želio bih pročitati nekoliko mjesta u riječi. Jedno prije molitve i jedno nakon molitve. I prvo da otvorimo našu službu ili ovaj dio nje, želio bih čitati iz knjige Hebrejima 11. poglavlja knjige Hebrejima i 32. stih. Počevši govoreći o vjeri. I što još da kažem, ponestaće mi vremena, počnem li govoriti o Gideonu, Baraku, Samsonu i Jiftahu, pa o Davidu, Samuelu i prorocima, koji su po vjeri pokorili kraljevstva, odjelotvorili pravednost, zadobili obećanja, zatvorili usta lavovima, pogasili žestinu ognja, umaknuli oštrici mača, snagu povratili iz slabosti, ojačali u boju, otjerali tuđinca, vojske tuđinaca. Žene su ponovno primile svoje oživljene mrtve. Jedni mučeni nisu prihvatili oslobođenje kako bi postigli što bolje uskrsnuće. Drugi pak su iskusili okrutna izrugivanja i bičevanje, pa i okove i tamnicu. Kamenovani su, piljeni na dvoje, iskušavani, ubijani oštricom mača, potucali se u ovčim runima, u kozim kožama, oskudjevali su i bili zlostavljani. Pogledajte ovaj umetak. Svijet ih nije bio dostojan. Po pustinjama su lutali, po gorama, špiljama i pukotinama zemaljskim. I svi su oni po vjeri primili svjedočanstvo, ali nisu zadobili obećanje. Jer je Bog za nas predvidio nešto bolje. Da oni bez nas ne dođu do savršenstva. Kada čitam te priče o tim hrabrim vojnicima, pitam se gdje će biti naše malo svjedočanstvo s tim ljudima onog dana.
Upravo prije molitve, ili netko želio da ga se sjeti za Boga, samo podignite ruku i neka bi on vidio i čuo i podario vam ono što trebate sada dok poginjemo svoje glave. Naš milostivi, ljubazni Oče, ponizno pristupamo tvom prijestolju ovog jutra u ime Isusa tvog Sina da bismo prinijeli molitvu za sebe i za druge. Da bi nam ti najprije, Gospode, oprostio sve naše prijestupe i našu nepravdu. I onda bismo molili za druge, Gospode, da bi i njima oprostio i da bi ih tvoja crkva bila dovedena bliže tebi. Jer uistinu, Gospode, u svojim srcima vjerujemo da si spreman učiniti djelo sa svojom crkvom, spreman si ju uzeti sa svijeta i da bude prenesena u kraljevstvo Božje. Ali, Gospode, pomogni nam da se pripremimo za taj čas. Neka bi, Gospode, ovo jutro bilo vrijeme kada svatko od nas odloži svaki teret i grijeh, koji tako lako prijanja da bismo mogli postojano hitati u trku što je pred nama. I molim te danas, nebeski Oče, da iscijeliš bolesne i one u potrebi. Mnogi pate po čitavoj naciji i bolesti i virusi, kako ih doktori smjeste, i molim te da tvoja snaga iscijeljenja, Gospode, bude tim ljudima. Zatim da dođeš u našu malu zajednicu ovdje ovog jutra. Mnogi su vozili stotine milja, krenuvši kasno sinoć i po noći, i ustali ujutro danas i marljivo su vozili da bi stigli u šator, a na cesti snježi. Bože, molimo te da ih posebno blagosloviš. Mnogi su bez sumnje morali dati veliki dio svoje hrane u nadolazećem tjednu ili što god, ili stvari na koje bi inače mogli potrošiti svoj novac za benzin i stvari da bi došli. Bože, onaj koji tebi dolazi ispražnjen, otići će napunjen. Ti si to obećao. I molim te da njihova srca i košare njihovih duša toliko ispuniš dobrim stvarima Božim, da otiđu jednostavno prepuni radosti neizrecive i proslavljene. Neka bi se čaše tih dragocjenih ljudi jednostavno prilijevale od duhovnih i dobrih stvari od Boga. Blagoslovi svaku ruku, ti znaš potrebu koja je bila iza te ruke, Gospode. Molim te da ih posebno blagosloviš. Vidjeli smo te kako si u ovom proteklom tjednu tako čudotvorno odgovorio na molitvu za nekoliko trenutaka vremena hitnoće i bolesti i nevolja. Ti si, Bože, sve prisutan, stojiš pokraj svojih slugu. Molim te, Bože, da staneš pokraj ovog jutra. Podaj im njihovu želju njihovog srca, Gospode. Ne vjerujem da je bila za bilo koju sebičnu stvar ili bilo kojeg lošeg motiva. Molim te da ih blagosloviš. A sada, Oče, sjeti se mene danas i neka bih se mogao toliko skloniti s puta, svatko od nas, od pastora dolje do djece, neka bi se mogli maknuti sa strane na Božji oltar i otvoriti svoja srca i slušati Duha Svetog dok nam govori. Okreni naše posude Tvoga blaga da prime Tvoj blagoslov, tako da je prava strana okrenuta prema gore. Zatim izli silu ulja za pomazanje u njih i daj nam to, i daj nam, Gospode, snagu koja nam je potrebna za dane ispred nas. Podaj taj blagoslov, molimo te u Isusovo ime. Amen. Ne znam, samo nabavi njegov broj telefona i reci mu da ću ga nazvati nakon službe, ne znam. Molite se za mene. Brat Jack Moore je na telefonu i još uvijek me nagovara da ovaj tjedan odemo ondje. Razumijete li, jednostavno se baš ne osjećam spremnim za to, razumijete li? I stoga ne znam što učiniti. Volim brata Jacka i ta velika nadolazeća konvencija, on je dolje i on je odbio ljude poput Bob Cliburna i njih koji dolaze. Tako da još uvijek nudi, objavljuje svoj oglas i sve tako drži da ja dođem.
Stoga se zaista želim osjećati potaknutim da dođem, razumijete li i ja? A sada dok se ponovno okrećemo Druga Korinčanima i započet ćemo s 12. stihom Druga Korinčanima, te pročitati jedan stih pisma kao tekst, ako je to Božja volja. Prva Korinčanima, to jest Druga Korinčanima, 12. poglavlje i 9. stih. Želim pročitati prvi izraz ili drugi izraz 9. stiha, dio njega. A on mi reče, dosta ti je milost moja, jer se snaga moja u slabosti usavršuje. Dopustite mi da to ponovno pročitam, da budete sigurni da ste dobili tekst, razumijete li? A on mi reče, ovo Bog govori Pavlu, dosta ti je milost moja, jer se snaga moja u slabosti usavršuje. Stoga ako bih to nazvao tekstom, želio bih upotrijebiti ovo o snazi. Savršena snaga po savršenoj slabosti. Ako imamo slabost, imamo snagu. Ovo je neobičan tekst na u pentakostalnoj zajednici zagovoriti. Uzeti tekst o slabosti, jer mi uvijek svjedočimo da smo tako jaki. I rekao sam prije da se tijekom tjedna samo pokušavam moliti i saznam što bi bilo dobro da iznesem pred zajednicu. Da je to samo da dođem ovdje, da me se sluša, mnogo bih radije želio čuti bilo kog drugog da ovdje stoji ovog jutra. Iskreno, do prije nekoliko dana sam bio dolje u Kentuckyju, ondje sa ljudima brata Gaberharta. Kad sam otišao od njih, tog dragocjenog brata i žene i obitelji i njih, došla mi je ova misao. Ušao sam u kuću malo prije toga. Stajao sam vani i gospođa je rekla, željela bih razgovarati s tim propovjednikom. I otišao sam u njihov mali dom. I tamo je bio, ona je rekla, ti si brat Braham? I ja sam rekao, da, gospođo. Ona je rekla, toliko se sramim izgleda svoje kuće. I rekla je da bih te pozvala unutra. Počela je plakati, rekla je, ali imam takvu potrebu i imam puno pouzdanja u tebe. I saznao sam da je to mjesto gdje je naša mala sestra Cox, kod koje smo bili ondje dolje mala baka sa magnetofonom koja je išla po susjedstvu puštajući kazete, to je to. To je dobra zamisao, razumijete li? Pogledao sam uokolo u tom domu, mali skroman dom, nešto poput onoga u kojem sam ja odrastao, ali je zid bio pun Kristovih slika. Na stolu se nalazila Biblija, rekao sam, nikada u svom životu nisam imao veću čast, ovo je dom u kakav volim ući. Ona je pitala molbu za nekoga. 5 sati nakon trenutka kad smo se zajedno molili, ta mala baka i ja smo se zajedno molili i Bog je odgovorio. Stoga smo se ponovno molili i majka Cox, ja i oni koji su bili oko stola tog jutra, pognuli smo se i pitali Boga da nam da priliku da učinimo nešto kroz trud koji je ona bila uložila. I kroz zamolbu Bog je otvorio put. Razumijete li? On je Bog. Mi pokušavamo svoje slabosti učiniti izlikama. Želimo reći kako smo veliki, kako smo silni. Mislim da je to jedna od stvari za koju mi je Bog dao tekst da to izbacimo iz svog uma, razumijete li? Postoje male stvari koje činimo i zato dolazimo u crkvu da nađemo gdje su nam mane i stvari kojima bi se mogli poboljšati. Ako u crkvu dolazimo iz bilo kojeg drugog cilja osim ovog, bojim se da nećemo mnogo toga izvući iz dolaska u crkvu. Moramo doći da bi pronašli svoje slabosti, da bi pronašli svoja loša mjesta i svoje, kako da bi vidjeli koliko smo maleni i da svoje povjerenje položimo u nekoga tko je jak.
Ali kada imamo slabosti, mnogi od nas vole svjedočiti ili vole misliti da smo nedostatni i stoga to učinimo izlikom. Nemam obrazovanje, nemam sposobnost, ne mogu učiniti ovo, i ako tako nastaviš i činiš to na taj način, nastaviš tako postupati, onda ne možeš mnogo vrijediti. Ali sama stvar koju mi učinimo našom izlikom, pomoću naše slabosti, Bog koristi tu istu stvar da se njome lati posla. Razumijete li? On čeka da mi dođemo u to stanje da bi nas mogao upotrijebiti. Mi uzmemo izlike i kažemo, ja to ne mogu učiniti. Nedostatan sam, ne mogu to učiniti. A Bog uzme baš tu stvar da s njome obavi posao. To je istina. Iz tog nas razloga on izabere, jer smo u tom stanju. Dakle, to zvuči neobično, ali ćemo za samo nekoliko trenutaka doći do razloga za to ako to bude Božja volja. Nalazimo da upravo kako smo pročitali te slabosti i odbacivanja, i nalazimo da su ti ljudi koji su najslabiji i odbačeni od vanjskog svijeta Božji heroji koji pobjeđuju na prvoj liniji. Potrebni su oni koji se osjećaju nedostojnima. Bio je jedan brat metodist, njih trojica koji dolaze u ovu crkvu od ozgor iz Ohaja ili sjeverne Indijane. Nedavno su mi rekli su brate Brahame, rekli su, upravo smo primili Duha Svetog. Da li da sada tražimo darove za svoju službu? Rekao sam, nemojte to činiti, pustite to na miru. A on se okrenuo i pogledao me, rekao je, upravo sam pročitao knjigu određenog brata koji nam je rekao da bismo nakon što smo primili Duha Svetog trebali tražiti darove za te da koristite tog Duha Svetog. Rekao sam i da postanete napuhanci, razumijete li? Ako primijetite u Bibliji, uvijek su oni koji pokušavaju umaknuti tome ti koje Bog upotrijebi. Dokle god čovjek želi učiniti nešto i misli da ima dovoljno sposobnosti da obavi posao, Bog nikada ne bi mogao upotrijebiti tog čovjeka. Pogledajte kako Mojsije bježi, pogledajte kako Pavao bježi i ostatak njih koji pokušavaju umaknuti tome. Rekao sam, nemojte ništa tražiti. Ako Bog ima išta za vas, On će vam to i dati, razumijete li? I samo dopustite njemu da se pobrine za to. Rekao sam, onda uzmete neke od ovih slučajeva, kakvi mi imamo danas, da svi žele učiniti ovo i učiniti ono i postati neka velika osoba. Pogledajte u što smo se uvalili s time, razumijete li? Umjesto da pokušavamo biti veliki, trebali bismo pokušavati saznati koliko možemo postati maleni. Razumijete li? Tada nas Bog može upotrijebiti. Ovdje imam zapisano nekoliko citata pisma koje bih trebao spomenuti, pretpostavljam, ali ja mi vjerovatno neću imati vremena učiniti to, ali mi smo, primijetite da je potreban najslabiji i odbačeni i gotovo svaki heroj kojeg je Bog ikada imao na prvoj liniji bio je takav tip osobe. Osoba koja je bila odbačena, osoba koja je mislila da je nedostatna, osoba koja uopće nije imala sposobnosti, onda je ta osoba u baš dobrom stanju da je Bog može početi upotrebljavati. To je točno. Kada osjeća da ne može, da nema ništa, tada je Bog može uzeti i učiniti nešto s njom. Razumijete li? Ali kada mi mislimo da mi to možemo učiniti, onda nas Bog ne može upotrijebiti jer mi to želimo učiniti sami. Ali onda druga strana dobijemo te osjećaje i tada mislimo da nismo dostatni i ne želimo to učiniti. Ali ako tada samo poslušamo Božji poziv, to je ta stvar u koju Bog želi da uđemo. Tako stanje da bi On mogao, kada smo mi sami nedostatni, onda smo podložni da se predamo Božjem duhu. Dokle god mislimo da mi to možemo učiniti, onda to ne možemo učiniti. Ali kad dođemo do mjesta na kojem znamo da to ne možemo učiniti, onda se predamo Bogu i On to učini. Stoga dakle, ako je to da pokušavamo to učiniti, iznevjerit ćemo. Ali ako se samo predamo Bogu, onda Bog ne može iznevjeriti. Samo je jedna stvar koju Bog ne može učiniti, a to je iznevjeriti. Može učiniti bilo što drugo osim da iznevjeri, ali ne može iznevjeriti. Stoga, dokle god mi sami pokušavamo i oslanjamo se na vlastite sposobnosti i tako dalje, pa nećemo ništa učiniti. Ali kad dođemo do mjesta na kojem znamo da smo ništa, tada nas Bog može upotrijebiti. Važna stvar, jedna od važnih stvari koje moramo svladati,
Dakle, zapamtite ovo, a naročito vi mladi propovjednici, kao i članovi laici. Jedna je stvar koju moramo svladati ako očekujemo da ispunimo Božju volju u svojem životu, a to je da moramo svladati misao ljudske sposobnosti. Ako ikada dođemo do mjesta da mislimo da to možemo učiniti svojom vlastitom inteligencijom i svojim vlastitim sposobnostima, moramo to svladati na takav način da se možemo riješiti te stvari i staviti je sa strane da bi nas Bog mogao upotrijebiti. To je točno. I potpuno se predati. Ne možemo upotrijebiti niti jednu sposobnost. Moramo se potpuno predati. A da bi došli Bogu, moramo mu predati i dušu, i tijelo, i duh. I sve što vi jeste mora biti predano Bogu kako bi On mogao učiniti svoju volju u vama i u meni. Dakle, to je teško, znam, jer mu uvijek želimo uložiti svoj dio, nešto što znamo, znate, da mi to želimo učiniti i kažemo, pa jednostavno znam da bi se to trebalo napraviti ovako, ali dokle god ti to činiš tako, bit će krivo i Bog nikada neće upotrijebiti taj trud. Možda ćemo uz Božju pomoć ući u to za nekoliko trenutaka i samo vam pokazati da Bog ne može upotrijebiti vašu sposobnost. I u tome je danas problem u svijetu. Previše je iskustava sa sjemeništa. Previše je stavljeno na obrazovanje, previše je stavljeno na odnos ili zajedništva u denominacijama, oslanjamo se jedni na druge, oslanjamo se na sposobne ljude. Biblija je rekla kako možete imati vjere kada ste, pogledajmo kako ide taj citat pisma, kako možete imati vjere kad preferirate jedni druge. Kada očekujemo, govoreći ovaj tip, on je velika osoba, ovo je velika osoba, jednostavno ću se na njega osloniti. Kada to činite, to je Bogu neprijatno. Moramo se oslanjati na Boga i samo Boga. Ne možemo se pouzdati u sposobnosti nas ili ikojeg čovjeka. Potpuno se moramo predati Bogu. Bez sposobnosti nije me briga čija je i u Božjim očima nikada neće biti iskoristiva. Bog sve naše sposobnosti mora ukloniti iz nas prije nego može postići svoju svrhu. Ako za nas ima nešto što trebamo učiniti, dokle god mi mislimo da radimo poprilično dobar posao od toga, Bog nas onda nikada neće moći upotrijebiti. Dakle, kažete, iznosiš strašno općenitu izjavu, brate Brahame. I ona jest općenita, ali samo pogledajte uokolo i saznate je li točna ili nije. Pogledajte okolo danas sva naša velika postignuća koja mislimo da smo dostigli. I gdje je kršćanstvo u Sjedinjenim Državama. Pogledajte sve naše crkve i denominacije i naše evanđeliste i kampanje isciljenja i sve drugo što smo imali i što je to. Gore nego što je ikad bilo u početku. Danas je u gorem stanju nego što je ikad bilo jer smo to pokušali učiniti ljudskom sposobnošću. Oni se okupljaju i dugo se mole i idu vani ovdje i kako su neki dan gdje se okupilo toliko 150.000 ili tako nešto i protestanata i katolika, izgovorili su neke molitve i molili i tako dalje, nisu se niti trebali okupljati. To u Božjim očima ne vrijedi ništa. Dakle, ako postanem kritičan, oprostite mi, razumijete li? Ali ja morate pritisniti tu stvar, razumijete li? Morate reći pravu stvar. I kakva korist od toga? Nikakva. I nikada neće biti, niti biti dok svaka osoba koja ispovijeda da je kršćanin ne zaboravi svoju vlastitu sposobnost i ne preda sebe Bogu. Tada Bog može postići svoju svrhu šaljući neprobuđenje, već brate, ono što on najprije mora učiniti je poslati ubijanje, tako je. Da bi mogao probuditi, moraš umreti prije nego budeš nanovo rođen i moraš, njemu treba ubijanje nas samih. Ovom šatoru treba ubijanje i meni s njime. Svima nama potrebno nam je ubijanje da bismo mogli biti probuđeni u novi život. Novo uporište, novu nadu, novo iskustvo. Prvo nam treba dan žalosti. Treba nam mjesto za predavanje duhu i umjesto da se toliko oslanjamo na obrazovanje i na svoje programe i mi, naše kampanje i sve što imamo, mi se oslanjamo na suradnju sa toliko mnogo raznih propovjednika da surađuju. Dopuštamo toliko, ako ne možemo dobiti toliko mnogo, pa nećemo to učiniti. Nećemo otići u gradove bez toga.
I onda kada to učinimo, od toga radimo velik stroj koji u sebi ima klitanje. Razumijete li? Stoga moramo se maknuti od te ljudske sposobnosti. Moramo doći do mjesta gdje možemo predati svoje duše i živote, čak i do kućanice, do farmera, do mehaničara ili tko god da smo. Moramo se potpuno predati Bogu i znati da nismo ništa. Onda dopustiti Bogu da krene od tamo. Onda se On počne kretati i raditi. I to uključuje sve nas, svakoga. To je stvar koju moramo učiniti. Povijest dokazuje, povijest dokazuje da je Bog uvijek bira one koji su nitko i ništa da bi postali njegovi netko i nešto. Bog uzme osobu koja je ništa. Danas, osim ako imaš dobru teološku pozadinu, bolje ti je da se niti ne pokušavaš približiti gradu. Bolje ti je da se niti ne pokušaš približiti sastanku. Ali ako imaš odlične pozadine sa odličnim obrazovanjem i stvarima iz sebe, možeš ući u bilo koji grad i dobiti suradnju, imati velik sastanak. Pa to nije sastanak, to jest sastanak, baš poput sveg drugog. Ali od kakve je koristi? Vidite, vi još uvijek dobijete te male djevojke i dječake koji dolaze, žvaču žvakaće gume i dolaze gore na oltar, a muškarci i žene idu ondje gore samo da bi rekli da su otišli na oltar, idu u prostoriju za upute i vraćaju se i budu poškropljeni ili uronjeni ili što god da su. I nakon godinu dana jedan od naših najvećih evanđelista je rekao da kad bi znao da može spasiti 10% svojih obraćenja od jedne godine, da bi on bio sretan. Kada ima 1000 obraćenja, sljedeće bi godine tamo trebalo biti 10.000. Vidite, promašujemo cilj, promašujemo svrhu. Neki od nas to grade na intelektualnom shvaćanju. O da, ovaj Pametnjaković, ovaj čovjek učen, naučnik, mogao bi obučiti naše ljude i obrazovati ih. Sljedeći to temelji na nekom uzbuđenju, kretanja, drhtanja, plakanja, vikanja, plesanja u duhu ili nekog emocionalnog vanjskog dijela. I to je jednako loše koliko i obrazovanje. Ako vas žavo ne može dobiti na ovoj strani, gunut će vas na onu stranu. Ali poanta toga je da nemate ništa na što se možete osloniti u vama samima ili ništa što možete učiniti. Samo potpuna, sveukupna predanost svojoj slabosti Bogu i reći, evo me. Nemate ništa, nikakvu sposobnost u koju se možete pouzati. Pretražite natrag kroz pismo i saznajte, budući da ovdje imam zapisane citate pisma koje spominjem. Natrag kroz pismo nalazimo da je Bog uvijek upotrebljavao one koji su nitko i ništa da bi postali njegovi netko i nešto. Uvijek je uzimao one koje je svijet bio odbacio, moderno doba je bilo odbacilo i takve on podigao da bi ih upotrijebio. Uzmite apostole. Razmislite o Petru, ribaru nije imao dovoljno obrazovanja da napiše vlastito ime, Ivan, nepismeni i neuki ti ljudi, zaobišao je plemiće i obrazovane svećenike i slavne onih dana, naučnike, crkvene članove i dobio, iako ti ljudi koji su mislili da su netko, a podigao one koji su bili nitko i upotrijebio ih. Dakle, netko tko je netko i nešto može postati jedan od njegovih ljudi. Boga može upotrijebiti ako je spreman zaboraviti da je netko i nešto. Ako si spreman zaboraviti da si netko i postati nitko, onda te Bog može upotrijebiti i učiniti da postaneš netko, razumijete li? Ali moraš zaboraviti da si toliko važan. Mnogi od nas to čine u svom životu. Neki ljudi čim postanu kršćani, postanu arogantni, ravnodušni. Tako je. Kada ideš putem u suprotnom smjeru, idu natrag umjesto naprijed. Kada što više od sebe možeš izbaciti iz sebe, više prostora imaš da uđe Duh Sveti. Kao što je Ilija rekao Jošafatu i njima, rekao je, prokopajte ovo mjesto da bude puno jama. Što dublje kopate, više ćete prostora imati za vodu. I što više samih sebe, vlastitog smeća, naših vlastitih sposobnosti možemo izbaciti iz sebe, više će prostora biti da se ispuni Duhom Božji dokle god to možemo činiti. Pavao, onaj o kojem smo upravo pročitali ovdje u Korinćanima, u drugoj Korinćanima, nalazimo da je ovaj čovjek bio velik čovjek. Bio je naučnik, velik čovjek. Ali je morao zaboraviti sve što je ikada znao kako bi mogao upoznati Krista.
Dopustit ću, pročitat ću jedan od ovih citata pisma ovdje, pa da vi želite to čitati sa mnom. Okrenimo na 1. Korinćanima, 2. poglavlje i 1. stih. Samo trenutak i pročitajmo ovdje samo na trenutak što je Pavao rekao. Ovaj veliki učenjak, što je on rekao o sebi? Što on mora učiniti? 1. Korinćanima, 2. poglavlje, 1. Korinćanima i počevši od 1. stiha, slušajte ovog naučnika. Ovaj je čovjek bio obrazovan, mogao je govoriti skoro pa svaki jezik koji je postojao na svijetu. Morao se time hvaliti. Bio je odgajan pod strogom sektom farizeja i njegov je otac bio farizej. Kasnije je bio farizej od farizeja. A to znači da je bio je apsolutno najstroži od farizeja. Bio je velik momak. Imao je autoritet i bio je pametan. Njegov mu je otac pružio obrazovanje pod najboljim učiteljem u cijeloj zemlji, Gamilijom. U to vrijeme najznačajnijim učiteljem od svih škola. Pavao je postao takva vrsta čovjeka. Naučio je svaki jezik, naučio je psihologiju, naučio je sve razne stvari koje postoje u kako se mogu naučiti na taj način. I marljivo je učio za šator svećenika s velikim ljudima. I išao je uokolo uništavajući crkvu. Slušajte istog tog čovjeka sa svim tim obrazovanjem nakon što je primio Krista. Slušajte što je rekao. Kako je jak i velik bio, morao je to zaboraviti. Morao je shvatiti da se ne može osloniti na sebe. Morao je shvatiti da je njegovo obrazovanje ništa. Morao je shvatiti da sva obuka koju je ikad imao, morao je zaboraviti sve što je ikada bio obučen. Slušajte ga sada. Ni ja. Kada sam došao k vama, nisam došao sa uzvišenim govorom, s mudrošću, vidite li, navješćivati vam svjedočanstvo Božje. Nikada vam nisam došao reći, dakle, ja sam doktor Saul iz škole te i te. Ja sam iz velike sekte ove denominacije, nikada vam tako nisam došao. Jer sam odlučio ne znati među vama što drugo osim Isusa Krista i to razapetoga. Ovdje slušajte svjedočanstvo takvog čovjeka. Odlučio sam ne znati ništa o vašim sposobnostima. Znam da u vama nema ničeg i odlučio sam znati samo jednu stvar koju vidim u vama. To je Isus Krist i to razapet. Razapeti spasitelj među vama, to je sve što ću prepoznati. Poslušajte ga. I ja sam bio s vama u veličini, u čemu? U slabosti, u strahu i velikom drhtanju. Možete li zamisliti čovjeka, farizeja od farizeja, učitelja od učitelja, čovjeka koji je od djetinjstva bio poučavan za službu da bude riječit, koji je bio pametan i oštrouman, da dođe pred klasu ljudi poput Korinčana i kaže, bio sam s vama u slabosti, u strahu i velikom drhtanju. Čovjek koji je svijet okrenuo naopačke, najveća služba za koju se ikada znalo, priznao je da je došao u slabosti. Ne kao učen naučnik, već u slabosti i strahu. Da ne bi negdje skrenuo s puta u velikom drhtanju, jer se nije mogao pouzati u vlastitu sposobnost. Razlog iz kojeg se on bojao nije bio zato jer se ičeg plašio, već se plašio da će na neki način biti neprijatan Bogu, da će u to umiješati svoju vlastitu sposobnost, nešto što je on naučio, što je on govorio im je da nisam vam došao s ovim uzvišenim govorima, dolazim vam bojeći se da vam takav dođem, već da vam dolazim ne znajući ništa osim Krista i to raspetoga. Dolazim vam u strahu, slabosti i velikom drhtanju. Moj govor i moje propovjedanje nije bilo u uvjerljivim riječima ljudske mudrosti, nego u pokazivanju duha i snage. Poslušajte ovog čovjeka koji je bio ratnik i koji se razotkrio. Amen.
ako naše škole danas trebaju išta, ako naše crkve danas trebaju išta, to je skidanje svojih vlastitih misli i svojih vlastitih sposobnosti sa sebe. Razotkrite se pred Bogom da ne biste sami nešto pokušali napraviti. Nadam se da vi to nama uđe duboko ovdje kao i u svijetu pomoću kazeta, da shvatite da morate postati ništa, ne pametnjaković, ne netko veliki, već nitko. Morate se spustiti u prašinu, morate doći na mjesto da znate da ste ništa. I nikada se nemojte uzdići iznad toga, jer čim se uzdignete iznad toga, uzdižete se iznad Boga. Morate biti u prašini i na putu za Damask. Ne smijete se uzoholiti. I to je za svugdje, ovdje i u svijetu pomoću kazeta. Moj govor rekao je ne u uvjerljivim riječima ljudi i ljudske mudrosti, nego u pokazivanju duha snage. Pogledajte sada, zbog čega, Pavle, zašto si to učinio? Snaga, da vaša vjera ne bude u mudrosti ljudskoj, nego u snazi Božjoj. O, kakav propovjednik! Taj veliki čovjek koji tražio je Boga i rekao je, Bože, slab sam i ne znam što činiti. Samo te molim, Bože, da me ojačaš, ukloni od mene moje bolesti i ove stvari da bih bio jači. Bog mu je odgovorio, rekao je, Pavle, snaga se moja u tvojoj slabosti usavršuje. Tada je Pavao rekao, kada sam slab, onda sam jak. Da, rekao je, tada hvalit ću se svojim bolestima, svojoj slabosti i tako dalje. Zahvaljujem Bogu da je to sve izašlo iz mene. A kada sve izađe iz mene, onda Bog može ući. Ali dokle god ondje imam nešto sebe, onda Bog ne može ući. Eto, to je to. Mi ga istisnemo. Otjeramo ga našim, od najsiromašnijih od nas do najbogatijih od nas, od najmanjih do najvećih. Držimo Boga izvan naših života zbog nas samih. Često sam rekao, najveći neprijatelj kojeg ja imam je William Branham. On je taj koji stane Bogu na put, on je taj koji postane lijen, on je taj koji ponekad dođe na mjesto da misli da on može učiniti nešto oko toga. A kada tako misli, to gune Boga pravo izvan slike, ali kada se mogu riješiti tog tipa, kada mogu doći na mjesto da je on po strani, onda Bog može doći i učiniti stvari o kojima William Branham ne zna ništa. Onda vas Bog može upotrijebiti. Onda Bog može upotrijebiti bilo koga od vas. Može upotrijebiti bilo koga kad se mi maknemo s puta. Ali dokle god smo mi na putu, onda ne možemo. U redu. Dakle, nalazimo ovaj velik momak Pavao. On je bio veliki knez među propovjednicima. Poštivala ga je svaka denominacija. Taj čovjek mogao otići u neki grad i imati sastanak bilo gdje. Jer zašto? Bio je kvalificiran. Pa bio je toliko velik i toliko odlučan da uništi sve ljude koji su bili slabi, da je od velikog svećenika, visokog, najvišeg autoriteta dobio moć da sveže sve jednog od onih kršćana. Politička moć od njegove crkve da ih sveže sve. O, bio je jak, mogao je svezati kršćane i baciti ih u tamnicu jer se nisu htjeli složiti s njim oko njegove teološke doktrine. Oko doktrine Farizeja i Saudiceja svezivao je kršćane. Ali primijetite ga, sam je morao postati svezan da bi to mogao odriješiti, da bi mogao odriješiti svoju snagu i autoritet. Sam je postao svezan da bi odriješio ono s čime je imao moć svezati. Morao je odriješiti ono što je on bio kako bi bio svezan. Bog je mimoišao plemiće, mimoišao je svećenike, mimoišao je one koji su bili arogantni i izabrao je Pavla, ovog velikog čovjeka, te učinio da on padne u prašinu zemaljsku i učini stvari koje on, kao što su činili oni drugi, učinio je da se on ponaša na isti način kao i oni koje je uhićivao. Vezao je Pavla duhom Božim da bi ga odriješio od moći koju je on imao za svezivanje kršćana. Recite mi da Bog ne zna što čini, oduzeo mu je snagu da bi mu
mu odriješio uporište. Koliko bi propovjednika Bog mogao upotrijebiti ovog jutra kada bi oni samo dopustili Bogu da ih sveže svojom riječi i svojom silom, te da ih odriješi snage onih denominacija i organizacija. Koliko bi iskrenih ljudi u ovom gradu ovog jutra koji odlazu u ove velike organizacijske crkve, koliko bi ih mogao ispuniti Duhom Svetim i zapaliti ovu zemlju pomoću evanđelja i sile kada bi oni samo uzeli i sebe odriješili moći koju imaju te bili svezani njegovim duhom da bi bili kao što je Pavao bio Božji rob ljubavi. Bog je uzeo Pavla i učinio ga robom. Sebi ga je svezao i poslao ga poganima koje je on mrzio. Ali vidite, morao je biti odriješen svoje crkvene moći da bi bio vezan za silu Božju. Morao je odriješiti svoju snagu i postati slab i ništa da bi primio Božju snagu, da bi bio vezan za Boga, da bi činio ono što mu Bog kaže da čini. To je ono što mi danas moramo učiniti. To je ono što ja trebam. To je ono što svaki čovjek treba, a to je gubitak samog sebe. Gubitak svojih sposobnosti. Gubitak onog što on jest da bi mogao imati potpuno predavanje Duhu Svetom. Kućanica to treba, školarac to treba. Uzimamo čak i naša mala djeca. Jedan mali dječak na kojeg mislim jučer poslije podne ili prekjučer ili jednog dana je ušao i naveo svoju najstariju sestru da brzo napiše njegovu lekciju. Izašao je i rekao malim dječacima, rekao je, ti su zadaci bili laki. Vidite, njih gotovo da uče da varaju. Koliko bi bolje bilo, ti su ljudi stupovi u crkvi. Koliko bi bolje bilo da tata ujutro za vrijeme doručka kaže, Ivana će danas ispitati, o Bože, budi s Ivanom, pomogni Ivanu. Jutro smo u spavaćoj sobi pitao, govoreći, tata, moli se za mene danas, mora me ispitati, moli se za mene. Radio bih da moj sin dobije dobru poštenu jedinicu na svom izvješću, da padne, nego da znam da je dobio čistu peticu i za nju varao. Sigurno, što mi trebamo je da se odriješimo, da potpuno ovisimo o Božjoj sili. Dakle, svezan, Bog mimoilazi plemiće i dobiva slabost. Bog mimoilazi one koji misle da su nešto da bi uzeo nekoga koji ne zna ništa da bi postigao svoju svrhu u njegovom životu. To je ono što mi dobijemo. Bog je rekao Pavlu, moja je snaga savršena u tvojoj slabosti. Moja snaga postane savršenija dok ti postaješ slabiji. Što mi se više možeš predati, bolje te mogu upotrijebiti. Što više možeš zaboraviti na svoje obrazovanje, što više možeš zaboraviti na svoju denominaciju, što više možeš zaboraviti na svoje stvari, predati se meni, to te više mogu upotrijebiti, jer ti postaneš slab, ja ću svoj vlastiti naum osnažiti. Bog može od slabosti učiniti snagu. Zbog toga on to uvijek čini. Kada je izabrao svoje učenike, tko bi zamislio poniznost njegovog vlastitog sina kada je bio rođen u jaslama, u zagnojenom štaglju, u kravljoj štali i bio je omotan u pelenu. Vidite, mogao je doći kroz palaču. Mogao je doći niz nebeski hodnik i sve puni anđelski pozdrav, ali je odlučio da Krista učini našim primjerom za nas. Te ga je donio u poniznosti. Nikada ga nije obrazovao u školama ovog svijeta, već ga je obrazovao svojom vlastitom silom da bi se mogao potpuno predati ne ljudskim mislima ili svjetskoj snazi, već se predati sili Božjoj. To je ono što se danas predamo u našim velikim denominacijama i oblastima, predamo se denominaciji, onome što ona ima za reći, onome što oni imaju reći o tome, ali to je suprotno Božjoj volji. Mi se moramo predati Božjem duhu i ići gdje duh kaže da odemo. To je točno.
Božji Hebreji koje mi, to jest Božji vojnici, heroji, upravo smo pročitali u knjizi Hebrejima 11. poglavlju i 34. stihu, koji su iz slabosti učinjeni jakima. Morali su postati slabi prije nego su mogli postati jaki. I svojih su slabosti učinjeni jakima. Vi koji zapisujete citate pisma, ondje vani Hebrejima 11:34, u redu, evo nečega što će nas utješiti, evo nečega što ohrabruje. Iz slabosti i poniznosti Bog odabire ljude iz kojih će sagraditi svoje kraljevstvo. Ako ikada dođemo na nebo, ako ikada budemo stajali u prisutnosti Boga sa njegovom crkvom, stajat ćemo u hrpi ljudi koji su bili slabi i odbačeni, izopćeni iz svijeta i koji ne znaju ništa. Nije li neobično da nas je Bog usporedio s ovcama? Ovca je najbespomoćnija stvar koja postoji. Ničemu ne nedostaje obrane koliko ovci. Zec može trčati, vjeverica se može uvući u stablo, pas može ugristi, lav može razderati, konj može udariti, ptica može odletiti, ali ovca ostaje bespomoćna. Takve nas Bog želi, da shvatimo da smo potpuno nedostatni. Onda Bog uzme tu osobu i počne oblikovati sebe u toj osobi. Potakne njegove ruke da čine ono što bi Bog rukama učinio. Potakne njegove usne da govore ono što bi Božje usne govorile, jer nisu njegove, one su Božje. Počne graditi karakter, počne uzimati tu slabost i načini sam sebe. Dovodi nas ovdje na zemlju, ali se onda mi obrazujemo, pametni smo. Jeste li ikad primijetili loze rodoslovlja? Kada uzmemo primjerice poput Abela, od Abela je došao Šet, Šetovo rodoslovlje dolazi pravo dolje do Noinog vremena. Svi su oni bili samo ponizni farmeri, ali su Kainova djeca postala pametna, prepredena, obrazovana, veliki ljudi, graditelji, profesionalci. Ali je Božja strana bila slaba i ponizna. Tako ih je Bog upotrijebio. To je Božja prilika. To je Božji način da dođe do nas kada smo slabi. Onda dobijemo nešto. Ovo naravno ohrabruje jer je Božje cijelo kraljevstvo sagrađeno od takve vrste ljudi. Onda kada dođete do takvog načina, onda ste u njegovom kraljevstvu. S nama je slučaj da smo preslabi. Slučaj je da smo presnažni. Mi smo jednostavno presnažni, to je sve. U biti smo previše tvrdoglavi. To je točno. Previše smo snažni u svojoj glavi, previše znamo. Bog to želi izvaditi iz nas, to je točno. Presnažni smo da bismo se predali njemu. Mi se predamo sebi. Počnemo misliti, pa sada ovdje dovoljno sam razborit da znam. Začudio sam se prije nekoliko večeri kada je mama bila bolesna vani u bolnici, otišao sam u sobi pokraj njezine, bila je mala gospođa, ako je ta mala gospođa ovdje, oprosti mi sestro. Ona je mala djevojka iz Kentakija odozdo i bili smo i to je bila njezina svekrva. I razgovarao sam s njom te večeri, žena i ja, onda negdje oko 1 ujutro, a njen je suprug ležao dolje na podu i zaspao. Ona je rekla, odlazi odavdje. I onako svojoj mami nisi od nikakve koristi. I svoga je supruga otjerala vani iz prostorije jer je ležao pravo ispred vrata i sestre, nitko nije mogao ući. Samo je hrkao na podu, stoga ga je digla i stjerala vani. I počela je govoriti ondje, počeo sam razgovarati s njom o Gospodu i tako dalje. I ona je rekla, pa rekla je, sve što sam ja ikada znala, znala je zakrivljena motika na zemlji na kojoj se uzgajao duhan, rano jutro sam čupala korov i žvakala duhan i tako dalje. Rekla je, a kažem ti, rekla je, tatica nas je sve do jednog posla u školu i rekla je, i dalje nemam u pameti. Pomislio sam, pa možda je to razlog. Vidite, stvari svijeta morate držati podalje od sebe. Dakle, ne podržavam neznanje, ne to, već pokušavam razmišljati da kada dođete na mjesto gdje mislite da vi jednostavno znate toliko da nitko drugi ne zna ništa o tome. Vaše znanje u redu dokle se ono ne suprotstavlja Božjim obećanjima. Nama upravlja 5 čula, a tih 5 čula vidjeti, okusiti, osjetiti, pomirisati, čuti su vrlo dobra, dok ne ometaju čulo vjere. Onda kada dođu protiv vjere, a kako znate koja je u pravu, jer će se vjera uvijek slagati s riječi.
A onda ako je vaša vjera suprotna riječi ili vi mislite da jest, onda nemate vjeru, imate lažnu vjeru. U svojim čulima imate hvalisanje o nekakvoj stipendiji o kojoj ste naučili ili nešto, ali kada se maknete od toga i potpuno ovisite o vjeri, a vjera može biti sagrađena samo na riječi Božjoj, ispravna vjera. Jedan mi je liječnik jednom rekao, vjerujem bili da ako oni ljudi da im kažeš da odu tamo vani i dotaknu taj stup, to drvo i da vjeruju da bi oni ozdravili, svejedno bi ozdravili. Rekao sam, ne, nikako, ne može biti, doktore. Zbog ove jedne stvari, razumijete li, ti ljudi znaju da je to samo stup, znaju da nema kreposti niti snage u tom stupu. Ali svaki čovjek koji je mentalno uravnotežen znao bi da je to riječ živoga Boga, da svoju vjeru mogu temeljiti na tome i znati da je to tako, kaže Gospod. I ako je bilo što suprotno tome, onda ne vjerujem svojim čulima. Ne, nikako, jednostavno ga pustite na miru, slijedite svoje drugo čulo, čulo vjere. U redu. Bog uzima te ljude da učini kada su oni nitko, predaće mu se. D.L. Moody iz Chicaga bio je iz Bostona, bio je postolar, malecni maleni momak, nedostatan, nije se oslanjao na sebe. Dakle, vi uzimate one velike škole koje imaju škola Moody-a ondje gore. Kad bi se Dwight Moody mogao ponovno podići i vidjeti tu školu, prva stvar koju bi Dwight Moody učinio bila bi da se riješi te škole. Kad bi se Martin Luther podigao, prva stvar koju bi učinio bila bi da se riješi luteranske organizacije. John Wesley bi učinio isto. Ti ljudi nikad nisu osnovali te organizacije, to su učinili ljudi koji su ih slijedili. Pavao nikada nije organizirao niti jednu crkvu, jer je sam rekao, nakon mog odlaska ustaće mnogi od samih vaših skupina koji će govoriti iz opačenosti. Bilo je to nakon Pavlove smrti i stotinu ili dvije godine nakon toga formirali su katoličku crkvu, prvu organizaciju. Ljudi su ustali, nakon Moody-jeve smrti su imali školu Moody-a. Nakon Wesley-jeve smrti su formirali Wesley-evsku crkvu. Nakon Luterove smrti su formirali luteransku crkvu. Bog šalje heroje, a oni grade. Nije ni čudo što je Isus rekao, vi obijeljeni zidovi, rekao je, vi kitite grobnice prorocima, a vi ste ti koji su ih unutra stavili, to je točno. Ti su veliki ljudi ustali, zatim su im podigli spomenik. Ja mislim baš poput Davida, dobro je služio Bogu u vlastitom naraštaju. Stoga je to način na koji to valja učiniti. Neka organizacije i stvari poslije budu podalje od vas. Moody, stari postolar, mali postolar, bio je slab. Bio je primjer slabosti. Prva stvar koja piše je da je Moody uopće nije imao obrazovanja. A gramatika mu je bila toliko slaba da je to bilo strašno. Jednom mu je došao jedan čovjek i rekao, gospodine Moody, rekao je, vaša je gramatika najslabija koju sam ikada čuo u svom životu. On je rekao, ja sa svojim neznanjem osvajam duše. Što vi činite sa svojim obrazovanjem? Mislim da je to bio dobar odgovor. Sigurno jest. I dakle, vi postanete članom te škole, zasigurno ćete morati biti uglađen naučnik. To je točno. Dakle, da, izokrenuli su to točno, otišli pravo natrag u drugom pravcu. To je ono što ljudi čine. Kada sam na početku svoje poruke rekao, umjesto da se kršćani ponize i isprazne kako bi pronašli više prostora za Boga, oni se pokušavaju izgraditi samostečenim znanjem ili nekim tehničkim školskim znanjem ili nečime. To ih udalji dalje od Boga nego što su bili kada su krenuli. To je ono što ja mislim o tim umjetnim pozivima na oltar. Dovedete ga i sljedeći je put 10 puta teže ponovno ga vratiti. Neka sjedi i sluša dok Bog ne učini nešto za njega, a onda neka dođe i to ispovijedi, ustane zazivajući ime Gospodnje, to je točno. Primijetite Moody-a, slabog obrazovanja, slabog govora, tijukao je kroz nos. Baš sam neki dan slušao njegovu povijest, tijukao je kroz nos. Nazalno stanje. Fizički sitan, čelav momak, zalisci su mu padali niz i maleni sitni niski momak fizički je bio fizička olupina. Tako da nije imao ništa nego neprestanu slabost, ali ga je Bog upotrijebio da protrese svijet u njegovom danu. Jednom je jedan novinar otišao na njegov sastanak, čitao sam, a novinar da bi se stavio članak o tome kakav je to čovjek, bio veliki čovjek, veliki momak. Gdje je ta mala sklopka kojom se isključuju kazete? Je li ovo to? Morat ću to onda držati. Moody je bio veliki čovjek.
bio je dobar čovjek i dakle mogao je privući pažnju ljudi, držati ih potpuno prikovane pažnje. Dakle, jedan je novinar otišao gospodinu Moodyu i rekao, otišao je na sastanak da bi sastavio članak o tome kako veliki publicitet, kao što je novinar nedavno baš otišao i napisao članak o jednom drugom velikom evanđelisti, rekao je, taj je čovjek elokventan. On je doktor teologije, koristi najbolju gramatiku koju sam ikada čuo. Drži ljude u svojoj psihologiji. Može držati ove ljude potpuno prikovane pažnje. Dwight Moody, kada je novinar otišao, rekao je, ne vidim što je u njemu toliko privlačno bilo kome. Rekao je, prva stvar, ružan je koliko god može biti. Sljedeća stvar, fizički je u vrlo lošem stanju. Sljedeća stvar, rekao je, on je nema obrazovanja. Njegova je gramatika najslabija koju sam ikad čuo. I rekao je, pijuće i hripa dok propovjeda. I rekao je, u Dwight Moodyu ne vidim ništa što bi privuklo ići u pažnju. Donijeli su člana gospodinu Moodyu, pročitao ga je, pomalo se nasmijao u bradu i rekao je, sigurno da ne, to je Bog, sigurno. Ljudi ne dolaze vidjeti Dwight Moodya, dolaze vidjeti Boga. Ljudima nije bitno koliko ti svjedočiš, oni žele neku stvarnost u tvom životu koja dokazuje da te je Bog uhvatio. Bilo da si metodist, baptist, pentakostalac, što god da jesi, oni žele vidjeti Boga, to je točno. Ljudi, veliki ljudi, ljudi koji su bili slabi i svjesni svojih slabosti, pogledajte Mojsija, mladog intelektualnog čovjeka, on bio je naučnik. Bio je toliko obrazovan u svojoj mudrosti Egipćana da je mogao poučavati Hebreje. Mogao je poučavati Egipćane. Mogao je poučiti bilo koga jer je Mojsije bio velik čovjek, pametan momak. O, bio je moćan čovjek. U Cecil DeMille-ovoj predodžbi toga kada je imao, pustio je 10 zapovjedi. I ovaj je čovjek došao koji je bio... Zaboravim ime čovjeka koji je igrao ulogu Mojsija tamo, neki glumac, ali velik čovjek sa velikim rukama i snagom. I Mojsije je možda bio takav čovjek. Znamo da je bio snažan i dobro obrazovan. Stoga je na sebe uzeo, vidio je potrebu tog dana. O Bože moj, neka se ovo usidri. Uvidjevši potrebu tog dana, Mojsije sa svojim intelektualnim moćima i svojom sposobnošću s kojom je to trebao učiniti, bio je pametan čovjek, bio je dolazeći faraon, imao je psihologiju, imao je moć, bio je fizički snažan, imao je sve. Stoga je rekao, dobro sam opremljen, znam sve o tome. I ako ima čovjeka u zemlji koji je to sposoban učiniti, onda sam to ja. Stoga ja sam čovjek za ovaj trenutak, pa ću ja napraviti korak. I izašao je da učini djelo koje je bilo ispravno i u Božjoj volji i ponudio je svoje prirodne sposobnosti. I Bog je to odbacio. Nije mogao upotrijebiti niti jednu stvar koju je Mojsije imao. Nije ju mogao upotrijebiti onda, niti ju može upotrijebiti sada. Bog ne može upotrijebiti naše prirodne sposobnosti. Sebe i svoje sposobnosti moramo maknuti iz puta i predati se volji i sili Božjoj. Kažete, pa brate, ja mogu propovijedati. On to ne može upotrijebiti dokle god ti možeš propovijedati. To je u redu. Mogu učiniti ovo, mogu učiniti ono. Ne možete učiniti ništa. Pa onda to Bog ne može upotrijebiti. Ali ako se predate Bogu i njemu dopustite da to učini, kažete, pa brate Brahme, ja znam, ja sam učitelj. Pa dokle god si ti učitelj, pa on neće mnogo postići. Ali Duh Sveti je naš učitelj. Naravno da jest. Bog je poslao Duha Svetoga da bude učitelj nad crkvom. Neki ljudi idu u školu godinama i godinama i godinama, što oni učine? Čitaju članke iz dijela Gornja soba i tako, o to je dobro, uzimate nacionalna lekcija nedeljne škole, nemam ništa protiv toga, to su Božje riječi i stvari, ali je to složeno s intelektualcima, to mora doći po sili i uskrsnuću Krista i ne možete se osloniti na svoje prirodne sposobnosti. Tako Mojsije, taj mlad, dobar, jak, velik, intelektualan čovjek, on je krenuo da učini dobro djelo, ali Bog to jednostavno apsolutno nije mogao upotrijebiti. Nije mogao upotrijebiti njegove prirodne sposobnosti. I mi ne možemo, nije da danas ne možemo, Bog ne može upotrijebiti naše prirodne sposobnosti. Ali je Mojsije imao jednu stvar kojoj se ja divim. Imao je dovoljno razuma znati da je pobjeđen. Mi nemamo, to je sve.
Napravit ćemo novu denominaciju. Dovest ćemo nekog drugog s darom isceljenja ili nečime. Pentakostalci, razumijete li? Razumijete li? Mi jednostavno ne znamo dovoljno da bi shvatili da smo pobjeđeni. Pentakostalna crkva, skupštine Božje, ujedinjena, oni ostali, čini se da nemaju sposobnosti znati da su pobjeđeni. Haleluja. O, volio bih kad bih mogao učiniti da ovo ostane. Oni su pobjeđeni. Crkvena je organizacija pobjeđena baš kao što su i ove Sjedinjene Države pobjeđene. U drhtanju i strahu, a bombe ondje vise za njih, znaju da su otplesali i odhodali svoj život u pakao. I pobjeđene su. Duh je izašao iz njih. Morali biste pročešljati drveće da biste doveli mladiće u vojsku. Vidjeli su što se dogodilo u drugome. Pobjeđeni smo. Crkva je pobjeđena. Oni to znaju. Mojsije je to uvidio i onda je znao dovoljno. Bog ga je odveo natrag na kraj pustinje da ga nauči nešto ljudske slabosti. Odveo ga je natrag da ga nauči o čemu se tu radilo. Toliko je dobro naučio. O, zaista je naučio lekciju. Mora da je Bog imao neko vrijeme s njim tamo natrag. Znate, Mojsije je imao naglu narav i Bog mu je dao ženu po imenu Sipora. Ona je također imala naglu narav. Stoga pretpostavljam da nije sve bilo ugodno natrag i nakraj pustinje neko vrijeme kada su njihove nagle naravi istovremeno izmakle kontroli. Pretpostavljam da mu njegovo intelektualno shvaćanje o tome kako bi psihologija trebala upravljati osobom nije bilo baš od neke koristi, jer kada je bio na svom putu dolje za Egipat, vidim da je Sipora i dalje imala naglu narav. Odrezala je kožicu svog sina i bacila je pred Mojsija. Rekla je, krvav si mi muž. Bog je bio toliko ljut na njega da ga je na kraju tražio. Da ga nije našao, bio bi ga ubio. Pretpostavljam da su bile neke stvari koje ga je Bog morao naučiti ondje natrag. Razumijete li? Da je on čovjek. Sva njegova mudrost Egipta, sva njegova moć intelekta, Bog nije mogao upotrijebiti niti jedan od njih. Vi dođete i kažete, dakle, gospodine, školujem se već 40 godina, ja sam intelektualni proučavatelj, mogu citirati tu Bibliju zatvorenih očiju, Bog ne može upotrijebiti niti mrvicu od toga, razumijete li? Ne, ovo pripadam najvećoj crkvi u zemlji, ja sam ovo, gospode, ovo pentakostalac, ja sam, ovo ja, slava Bogu. Baš sam neku noć primio Duha Svetoga, haleluja, potaknut ćeš me da učinim to i to, Bog ne može upotrijebiti niti mrvicu toga. Ne, kada si ti pobjeđen i shvaćaš da si pobjeđen, tada dođi natrag i ponizi se. Postani slab, uvidi da si ljudsko biće i nema ničeg što vaš intelekt može učiniti da Bog nikada neće upotrijebiti ljudske slabosti. Bog se po ljudskim slabostima izlije u vas i tada upotrijebi sebe. Vi samo postanete instrument. Sigurno, morate sebe maknuti s puta. Mojsije, on je naučio, zaista je dobro naučio ljudske slabosti. Toliko ih je dobro naučio da kada ga je Bog pozvao, imao je 7 slabosti kojima je mogao argumentirati protiv Božjeg poziva. Jeste li u prvom dijelu izlaska proučavali 7 slabosti? Imam ih zapisane ovdje, želim da ih poslušate. Prva je slabost bila manjak poruke. Druga slabost koju je imao bila je manjak autoriteta. Treća slabost koju je imao bila je manjak elokventnosti. Četvrta je bila prilagođavanje. Peta je bila uspjeh. Šesta je bila iznimka. Dakle, usporedite svoje se njegovim i vidite možete li naći to. Vidite možete li postati onoliko slab koliko je on bio. Gospode, nisam ni zašto, ne mogu govoriti, ubio sam Egipćanina, ne mogu se vratiti, ovo sve neće me primiti, nemam poruke, imam, ne mogu govoriti, u govoru sam spor. I vidite li kakav je bio? Bio je ništa, brate, bio je izliječen. Da. Boga je mogao upotrijebiti onda nakon što je bio izliječen, razumijete li? Da, to je... Može nas upotrijebiti nakon što se izlječimo da bi saznali da moj doktorat iz znanosti, doktor prava i doktor prava ili šta god da je to, sve su moje titule ništa. Bog ih ne može upotrijebiti. Pa ja sam iz Skupštine Božje, ja sam jedinovac, ja sam baptist, ja sam prezbiterijanac. Bog ne može upotrijebiti niti mrvicu od toga. Što se brže maknete od toga, pa bolje ćete se predati Bogu. Poput proroka, rekao je, čovjek sam nečistih usana i u nečistom narodu. Anđeo je otišao i donio klešte i otišao do oltara i uzeo žeravu, te mu dotaknuo usne. Tada je povikao, gospode, evo me, mene pošalje. Da, nakon što je shvatio da on, iako je bio prorok, imao je nečiste usne. Čim mi shvatimo da smo ništa, da ste ništa, vi ste prašina zemaljska, Bog vas ne može upotrijebiti.
Da, vaše iskustvo, sve vaše slabosti ne mogu se usporediti sa Mojsijevim. On je ovdje imao 6 različitih slabosti i naučio ljudske slabosti. Dakle, primetite razliku između Mojsija koji je susreo Boga i Mojsija koji je gledao na, kao danas, rekli su, pa mi trebamo to i to, trebamo probuđenje u zemlji. Reći ću vam što ću učiniti. Idem natrag i učinit ću dok ne dobijem svoju diplomu. Idem natrag i učinit ću dok ne postanem doktor prava, učit ću književnost. Učinit ću sve to, tada ću izići i bit ću vrlo važan čovjek. Ugušit ću sve ove ljude dolje koji su ovdje započeli. O, brate, nabavit ću si zgradu vrijednu 3 milijuna dolara. Nabavit ću si 20 kadilak. I o, brate, najbolje bi ti bilo da niti ne počneš jer si pobjeđen od početka, razumijete li? Ali je problem u tome što oni to ne znaju. Mislite da morate imati kovrčavu kosu i nositi odjela i govoriti amen, jako lijepo i sve na taj način te biti kraljević. To je ženina lutka. Bog želi muškarce, pobožne muškarce, muškarce koji mogu protresti. Ali mi danas želimo Hollywood, želimo nešto što je očima poželjno, želimo nešto što može govoriti toliko intelektualno da nam dopusti da zaspijemo na 5 minuta dok nedjeljom ujutro. Bog želi odvajače koje će je poslati poput bljeska munje, osuditi grijeh do korijenja, tako je, iskopati ga. Ali mi smo, želim svoje intelektualne pastore. Većina ljudi želi pastora koji šapuće. Nekoga tko će reći, da, dragi. Bog želi gromove. Sigurno. Tapšati ih po ramenu, a oni se kratkom kosom i šminkom i svime drugime te nose odjeću u koju kao da su uliveni i sve tako i ne kaže niti riječ o tome. Jedan me veliki čovjek pozvao u svoj ured ovdje ili ne u svoj ured, njegov ured na terenu ovdje mali nedavno, rekao je, želim položiti ruke na tebe da prestaneš s time. Rekao sam, nemoj to učiniti. Ne, nikako. Kada to zaustaviš, zaustaviš poruku. Kada to učiniš, zaustaviš Boga. Sigurno, ne želimo ništa od toga. Je li Bogu ikada bilo žao Mojsija sa svim njegovim slabostima? Rekao je, jadni mali Mojsije, neko zaista ti se nešto dogodilo, otpao si od svoje titule. O, ovdje da si bio veliki čovjek, intelektualac i ništa te nije moglo zaustaviti. Brate, imao si sve svoje doktorate i doktorate prava i svega drugog, a evo te sada došao si ispovjedajući da si ništa, ne možeš učiniti ništa. Jednostavno si toliko slab. Ne, Bog se nije sažaljevao na njim. Bog se nikada nije sažalio na njim. Boga je tada izliječio od svih tih stvari. Nije se sažaljevao na njim. Ali nalazimo, ako to zapisujete, Izrazak 4.14, razljuti se Jahve na njega. Bog se nije sažaljevao nad njim jer je bio slab. Kažete, o Gospode, jednostavno se osjećam tako loše. Ne vjerujem da bih to mogao učiniti. Bog se ne sažaljeva nad vama. Želi vas malo natjerati. Vidite li, vidite, sigurno, Bog se ne sažaljeva nad vama. On postane ljut na vas. Tada samo počinjete prelaziti u stanje u koje vas može upotrijebiti. Da, Mojsije se liječio, Boga je mogao upotrijebiti. Imao je lijek, tada je bio daleko od ljudskih sposobnosti. Onda nije imao ništa na što bi se mogao osloniti jer je onda bio spreman za službu. Bog je rekao, 40 sam godina imao tebe i Siporu da se svađate i nedolično ponašate ovdje vani u ovoj pustinji. Možeš li saznati da postoji ljudska slabost ili ne? Dok ti stojiš ondje gore kao veliki knez, pozdrav doktore Mojsije, dobro jutro propovjedniče, gospodine, sigurno. Mojsije, ti si dolazeći knez, svi mislimo na tebe. Sada si ovdje vani u pustinji sa hrpom ovaca i ženom nagle naravi. Razumijete li? Toga je sredilo, sigurno. Mojsije je u strašnom stanju i on je rekao, sada te mogu upotrijebiti. Kada shvatiš da si ništa. Sada dođi ovdje gore pokraj ovog gorućeg grma, želim te poslati dolje preko. O, Bože, daj nam još njih nekoliko takvih, daj nam još slabašnih. To je ono što mi trebamo, neke slabašne, sigurno. Bio je to Jakov, znate, Jakov je nekoć mislio da je velik momak, znate, mogao je samo varati i proći bez posljedica za bilo što. Otišao je i stavio neke štapove od topola na mjesto gdje su bile ovce i stoka njegovog tasta, kad su bile skotnete ih je pretvorio u šarene ovce i tako dalje na taj način kada su išle piti kod vode. I sljedeća stvar koja se dogodila, Jakov je postao veliki čovjek. Sigurno bio je, zaista mu je ime bilo Jakov, sigurno. Ezav je rekao, bio je itekakav varalica, tako da je bio prevarant. Dobro mu je išlo, dobivao je, imao je velika krda i žene i ovce i stoku i volove i sve je imao, sve. Ali jedne noći, kada je jednom došao do malog potoka, imao je prijeći preko. Došao je na mjesto na kojem ga je anđeo uhvatio. Brate, stari se Jakov držao cijelu noć, zaista se držao dugo vremena. Ali kada se predao, kada je postao slab i kada se više nije mogao držati, oh Bože, neka bi crkva postala takva.
da crkva dođe do mjesta na kojem se više ne može držati svojim prirodnim sposobnostima, već da se mora predati Bogu. Neka se metodisti posrame što su metodisti. Neka se baptisti i neka se pentakostalci posrame sami sebe i neka se prestanu držati i neka se predaju Duhu. Tada je Jakov postao Božim knezom. Biblija kaže da je postao knezom i ime mu je bilo promijenjeno. Razumijete li? I zapamtite, na ovoj je strani bio velik, snažan čovjek, intelektualno moćan, ali je na drugoj strani bio šepajući knez, slab i iscrpljen, ali je pred Bogom imao silu. Da, možete, vaša organizacija možda potpuno slomljena na komadiće. Vaš ugled u susjedstvu, od tada ste možda staromodna vrana u susjedstvu, to je možda točno, ali kažem vam, imate silu s Bogom. Ja bih radije takav bio, biram taj put u bilo koje vrijeme. Učenici su se vratili i radovali jer su bili sretni što su bili smatrani dostojnima podnositi sramotu svrhe i Isusa. Sigurno. Zvaće vas svetim valjačima. Jednom iziđite iz tog mjesta, neka se slomi, oslobodite se svog, pa kaže ja sam metodist ili presbiterijanac ili ja sam iz skupštine, ja sam jedinovac, jednako sam dobar koliko i ti. U redu, samo iziđite iz toga jednom. Slomite se, uzmite sve, dopustite anđelu da vas jednom uhvati. Anđel Gospodnji koji će vam donijeti istinu poruke. Dopustite mu da vas jednom uhvati, odmah ćete se poniziti prema krštenju u Isusovo ime, odmah ćete se poniziti prema svemu ostalome. Da, hoćete, sigurno ćete to učiniti. Da, jednostavno ćete zaboraviti sve ove intelektualce. Prije nekoliko dana, jedan od najmilijih prijatelja koje imam, divna osoba, mi je rekla napuštajući sobu nakon što sam bio na intervju, napustio sam sobu, rekla je, brate Brahame, a ta je osoba bila jedan od mojih financijskih pokrovitelja na sastanku ondje. Došlo je do mjesta da nisam znao kako ću uspjeti pokrenuti stvar. Jednostavno sam se uzao u Gospoda. Ta bi osoba to poništila. Da, jednostavno divna osoba. I ta je osoba putovala i došla iz jednog velikog grada ovdje prije nekoliko večeri, te je stajala u sobi i odlazeći mi je rekla je, brate Brahame, rekla je, samo želim reći jednu stvar. Rekla je, ne postoji niti jedna osoba za koju znam, a da te ne voli. Rekao sam, toliko sam sretan radi toga. Rekla je, brate Brahame, samo je jedna stvar, jedna pogrešna stvar. Rekao sam, koja je to, sestro? Rekla je, pa ta je jedna stvar ovo, brate Brahame, da kad bi ti samo napravio kompromis oko malo te doktrine koju imaš, rekla je, svaka bi te organizacija primila. I upravo sam tada vidio, pomislio sam, rekao sam, koje doktrine, sestro? I rekla je, o, to krštenje u Isusovo ime. O, rekao sam, ali sestro, ne možeš očekivati da napravim kompromis oko riječi Bože, te da i dalje budem Boži sluga. I rekla je, pa evo, ja ovdje predstavljam nekoliko propovjednika iz ovog velikog grada. Rekla je, ako im kažeš da ti je anđeo Gospodnji koji ti daje te vizije rekao da krstiš u Isusovo ime, oni su to spremni prihvatiti. Pa rekao sam, njihovo je iskustvo slabije od splačine. Rekao sam, nije me briga što bi ikoji anđeo rekao. Ako to nije u skladu sa riječi, ja tome ne vjerujem. Rekao sam, kad bi mi taj anđeo rekao nešto drugačije od toga, ne bih vjerovao anđelu. Točno, Božja je riječ prva, iznad svih anđela i svega drugog. Istinski anđeo, rekao sam, da mi on to nije rekao, ne bi ga slušao. Da. Ta gospođa nije znala što učiniti. Rekla je, nikad nisam čula takvo nešto. Nikad nisam znala za to. Vidite, evo vam. Stoga sam toj maloj gospođi dao neke citate pisma, a ona je rekla, idem pravo ravno kući i proučit ću Novi Zavjet. Nikada ga nisam proučila, razumijete li? Evo vam, o, to je gdje dođete. O, prestanite se pokušavati držati, oslobodite se. To je ono što želite učiniti, osloboditi se. Kada se Jakov oslobodio, bio je u redu, postao je knez i imao je silu sa Bogom. Mali je David s Šaulovim crkvenim sakom bio taj koji je izašao da se bori protiv Golijata. I kada je David krenuo ondje vani da se bori protiv Golijata sa svom tom velikom bojnom opremu, pogledao je uokolo i pogledao je unatrag, izgledao je poput ostalih, pa je rekao, ovdje nešto nije u redu. Dokle god ste poput svijeta i činite kompromis sa svijetom i činite istu stvar koju svijet čini, nešto nije u redu. David je rekao, ovo izgleda tako čvrsto, imam titulu doktora, imam doktorat, vidite, pripadam velikoj organizaciji. Kako bih se ikada mogao ići boriti sa svim ovim stvarima? Ne znam ništa o tome, ne znam ništa o tome. David je rekao, skinite stvari s mene, tako je. Ako ću se boriti za Boga, ne želim izgledati poput ove hrpe kukavica, koji ovdje stoje posve naoružani
i probodini ne mogu držati sastanak. Mnogo je sastanaka, mnogo ljudi, mnogo propovjednika koji mi dođu i priznaju da vjeruju da je ispravno krstiti se u ime Isusa Krista, ali kažu naše bi nas organizacije izbacile. Ti jadniče, skini Šaulovu bojnu opremu. Daj mi silu i snagu Duha Svetoga. Bože, pošalji me s praćkom bez obzira što ona bila, koliko mala. Potuci neprijatelja, to je istina. Pošalji me, ali mi nemoj dopustiti da se odjenem poput ostalih s doktoratom prava, doktoratom znanosti, doktori i sve takve stvari. David je rekao, ta mi se stvar ne čini ispravna. Rekao je, ne znam ništa o tome. Rekao je, jedina stvar koju znam, koju imam, da ja natrag na kraj pustinje sam čuvao ovce svoga oca i rekao je, lav je ušao, izgrabio malo janje i strčao s njim i znao sam da je to bilo janje moga oca. I o, nisam imao opremu, već sam jednostavno uzeo praćku i otišao za njim. Rekao je, ubio sam ga i donio janje natrag. Oni su se ondje stajali sa kopljem u svojoj ruci i nisu to mogli učiniti. U tome je problem danas. Bog ima mnogo ovaca koje su zalutale. Organizacije i stvari su ih ukrale. Iznijele su ih u psihologiju. Bože, daj nam Davide s riječi Božjom i silom Božjom da ju usmjeri kada odemo u susret tim intelektualnim divovima. Točno, s svim doktoratima, doktoratima prava, QS-evima ili što god to bilo. Daj mi riječ Božju i silu Duha Svetog i kaže vam, možemo ubiti svakog diva na terenu. Točno, trebamo ljude koji mogu. Pa David je bio najjadniji na terenu za borbu protiv diva. On pa bio je samo dječak. I Biblija je rekla da je bio rumen. Mali, stari, žgoljavi momak vjerojatno je imao pognuta ramena, komad ovčje kože omotan oko njega, nije imao niti jedan od ovih velikih intelektualnih stupnjeva i dobru izobrazbu. Nije znao ništa o maču, nije znao ništa o svoj toj izobrazbi koju je Šaul. Šaul je bio najbolji koji su mogli imati. Biskup Šaul, sigurno, bio je glavom i ramenima iznad ostatka vojske, pa bio je taj koji se treba otići i boriti se protiv njega, ali bio je preplašen. A danas znamo da nam je potrebno probuđenje, znamo da nam je potrebno pokretanje među ljudima. Za to neće biti potreban doktor teologije, biti potrebni slabići, haleluja, koji će uzeti riječ Božju u sili Kristovog uskrsnuća i ubiti tu stvar. To će Krista dovesti zemlju u omogućiti im da vide da on još uvijek može otvoriti oči slijepih, iscijeliti bolesne, podići mrtve i da je on Bog, pobjednik. Amen. Potreban nam je David, neobrazovan na teološkim fakultetima, potreban nam je čovjek koji ne zna ništa o tome. Neki mali dječak sa plugom ili nečime, neki mali tip sa svojim pognutim ramenima, neprivlačna izgleda, koji će doći putem sa silom Božijom. Majka je umirala. Rekla je, Billy, imala sam pouzdanja u tebe i vjerovala sam ti. Bio si moja duhovna snaga, vodio si me k Bogu. Rekao sam, mama, kada sam bio dječak, naša je pozadina naravno Irska, pomalo naginjemo malo katoličanstvu. Rekao sam, crkva je rekla da su oni tijelo ljudi, da oni imaju sve. Sve što oni čine da je u redu. Ja to nisam mogao vjerovati, jer su luterani rekli, mi smo tijelo ljudi, mi smo sve. Baptisti su rekli, mi smo tijeli, mi imamo sve. Previše ih je. Postoji oko 900 različitih organizacija. Rekao sam, mama, nisam mogao imati ni malo povjerenja u to koja je od njih u pravu. Saznao sam, a ovo kažem ponizno i u blagosti, ali vjerujem da nijedna od njih nije u pravu. To je točno. Vratim se u riječ Božju. Vidio sam što je ona učinila tamo natrag. I onda, Bože, neka bi se svi vratili tamo natrag. I sa slabošću neimanja podrške organizacije, bez podrške denominacija, bez podrške crkvene strukture, već u jednostavnosti i sili Duha Svetoga koji se spustio na pedesetnici sa istom porukom koju je na dan pedesetnice imao Petar. Pokajte se i neka se svaki od vas krsti u ime Isusa Krista za oproštenje svojih grijeha. Nećete biti ujarmljeni poput hrpe ovih teologa se okrenutim ovratnikom i diplomama, već ćeš, brate, imati nešto u svojoj ruci. I dok Duh Sveti ulazi u tu riječ, pobjeđivaće i vraćati te izgubljene ovce koje su odlutale. Amen. Ispovjedati naše slabosti, riješite se svog doktorata teologije, riješite se svog sveznajućeg stava, svoje članarine, razotkrite se pred Bogom, duhovno govoreći smatrajte se nedostojnima. Tada vas Bog može početi upotrebljavati, samo to nemojte reći iz usta, izvedite to iz svog srca. Jakov, David, oni su se morali razotkriti. On je bio najmanji u cijelom mnoštvu. Razmislite, možda 10.000 ili 100.000 vojnika na brežuljku. Svaki od njih izvježban, svaki od njih sa doktoratom, svaki od njih sa kopljima bili su vojnici.
Svaki je od njih bio bodnik, taj taj, vojnik, taj taj. Čak i do vojnika bez činova, general taj taj, poručnik taj taj, veliki general Shaul sa 4 zvjezdice, biskup, da, vaše gospodstvo, gospodine, svaki od njih koji je ondje stajao uvježbani ljudi. A neprijatelj je stajao na brežuljku, rekao je, vi hrpa kukavica. I od ozgor u tabor je došao mali, malecni, rumeni momak, pognutih ramena, o Bože. Na leđima mu je bila mala praška s pitom od groždica za njegovog brata u njegovoj ruci. I taj din izašao i povikao jednom previše. Rekao je, mislite li mi reći da ćete vi hrpa uvježbanih naučnika ovdje stajati ondje i dopustiti da taj neobrezani filistejac izaziva riječ živoga Boga? Amen. Rekao je, zar ga se bojite? Šaul je rekao, ako želiš ići, dođi ovdje, poslat ću te u školu, dakle, na 20 godina i nabaviti ti doktorat, reći ću ti što ću učiniti. Samo ću ti dati svoj akademski stupanj. Rekao je, skini tu stvar, o, ne želim imati nikakve veze s tim. Želio se pouzdati u Boga, rekao je, znam što je Bog učinio za mene s ovim i spreman sam mu vjerovati s tim suočen s bilo čime, amen. To je iskustvo kršćanima. Čak je i Šaul, kada se morao riješiti svoje bojne opreme, skinuo svoju crkvenu bojnu opremu, učinio je ono što je učinio David. Ali kada je Šaul došao na kraj puta, rekao je, dobar sam boj vojevao. To je bio posljednji neprijatelj kojeg je imao pobijediti. Dobar sam boj vojevao, utrku dovršio, vjeru sačuvao. Stoga mi je pripravljen vijenac kojim će mi u onaj dan uzvratiti gospodin pravedan sudac. Rekao je, ne samo meni, nego svima koji se ljubavlju žude za njegovim dolaskom. O, smrt je rekla, ali ću te ja srediti za par minuta. I grob je rekao, ja ću te tamo vani preoblikovati. Rekao je, gdje je o smrti žalac tvoj? Gdje ti je grobe pobjeda? Znam da ležim ovdje u ovoj rimskoj tamnici okovan oko svojih zglobova i ruku i imam 39 ožiljaka na svojim leđima. Ovdje sam sa suzama, spaljenim očima, toliko da više ne mogu vidjeti. Ne mogu vidjeti prirodnim okom, ali mogu vidjeti pripravljen vijenac pravednosti s one strane. Gležnjevi su mi istrošeni. Toliko sam propao od starog pljesnjivog kruha koji su ovdje ubacili i štakori trče po meni i pauci stvari da sam slab. Ali je mogao stati u lice smrti i reći, gdje ti je žalac, gdje ti je grobe pobjeda, s lancima koji se na njegovim rukama tresu. Haleluja, to je ono što mi trebamo. Gdje ti je grobe pobjeda? Grob je rekao, strulit ću te, Pavle. On je rekao, ali hvala Bogu, već imam pobjedu po gospodinu našem Isusu Kristu. Kada je bio slab, njegova crkvena, svi su njegovi obredi nestali od njega. Svi su mu dokumenti zaređenja oduzeti. Više nije pripadao skupštinama ili bilo koje od njih. Vidite, više nije pripadao nijednoj od njih. Toliko je govorio protiv njih da su oni biskupi bili, rekli su, misliš li mi reći da čovjek 20 godina leži ondje gore u rimskom zatvoru i može nam reći da ne dopustimo svojim ženama da propovjedaju? Nemoj nam to govoriti, rekli su, mi znamo bolje. Tko je taj tip uopće? Govori nam da radimo ovo, ono ili nešto drugo, rekli su. Mi znamo što činimo. Da, Pavao je rekao, baš među vama ustaju ljudi koji će uskoro formirati organizaciju. Ustaće i odvući tako od vjere. Neće imati duha Božjeg, rekao je. Od nas su već izašli jer nisu bili od nas. I što se dogodilo? Došli su u pravu katoličku crkvu, iz katoličke u luteransku i tako dalje do posljednje. Skupštine Božje, ista stvar. Činići istu stvar cijelim putem, ista stvar. Ali o muškarcu ili ženi koja je dovoljno slaba, koja shvaća svoju slabost, koja će dopustiti da je Bog upotrijebi, jednostavno ću nastaviti govoriti. Pretpostavljam da predugo govorim. Dakle, što je to bilo? Dakle, David je bio najnepismeniji u toj hrpi. Nije imao nikakvu izobrazbu o ratovanju, nije znao ništa o tome. Tako da nije imao nimalo izobrazbe za ovu bitku koja mu se spremala, ali je prepoznao da postoji Bog i uzeo je najslabiju stvar. Oni su imali koplja, bojne opreme, lukove i sve drugo, a David je imao malu pračku sa kamenom u njoj. Ali vidite, znao je u što se može pouzdati. Priznao je svoju slabost, ali njegova vjera u Boga, rekao je, ne želim nikakav štit preko sebe, da ništa ne oponašam. Ne želim otići ondje gore i reći, dakle, hoćete li vi, braće, surađivati sa mnom, pripadam skupštinama, pripadam prezbiterijanskoj, ja sam metodist, ja sam baptist, hoćete li vi, braće, surađivati sa mnom, ne želim ništa od toga. Evo, pokazat ću vam u svom džepu, imam svoj akademski stupanj. Upravo sam dobio diplomu, ja sam iz sveučilišta tog i tog.
Ovdje sam školovan, imam ovo, o, mogu govoriti, ja sam ovo, ono, nije želio ništa od toga. Sve što je htio, rekao je, imam povjerenja u Boga i krećem, to je to. I div je pao, to je točno. To je ono što mi danas trebamo, brate. Danas trebamo ljude poput Davida, ne sveučilišna iskustva. Mali Mihej, sin Gimlin, jadan, odbačen, izopćen iz svih denominacija zbog svog vjernog zauzimanja za Boga, ali je jednom dolje došao Boži čovjek po imenu Jošapat i rekao je tamo unutra, želim znati istinsku riječ Božju. Šaul je rekao, imam 400 najboljih ikada, rekao je, svi imaju svoje akademske stupnjeve, svi su obrazovani ovdje na fakultetu, rekao je, pa oni su najbolji propovjednici koji si ikad čuo, rekao je, izneću ih pravo vani i upitaćemo Gospoda za tebe. Ali je onda on izašao ondje te pogledao uokolo, Jošafat je rekao, da čujem da ovaj govori ovo i čujem da to govori onaj, ali je rekao, imaš li još kojega? Zar nemaš još kojega? Bog je imao dovesti poruku do tog vjernog srca. Samo je jedan od njih stajao ondje, ali Bog ima čovjeka za tog jednoga. Amen. Ako postoji samo jedno istinsko srce, Bog negdje ima čovjeka za njega. Jošafat je bio pravi čovjek. Kralj koji se bojao Boga i bio je dovoljno razborit da zna da su njegove poruke bile krive. Znao je da je to bilo suprotno riječi amen. O, brate Nevelje, Jošafat je to znao. Rekao je, pa pogledao sam cijeli zapis, dijagram ovdje na ovom seminaru, imam ih ovdje vani, rekao je, pa pogledaj ova ima, pa pogledaj titule koje ima, pogledaj ovoga ovdje, kaže, pogledaj titule koje ima, pogledaj sitki ovdje, on je poglavar svega toga, pa on je nadglednik, on je nad svima nama, sigurno ćeš vjerovati njegove riječi. Jošafat je rekao, da, rekao je, ja, da, pa pogledaj, svi ostali se slažu s tim, svi su oni jedna velika cjelina i ne možeš reći da nisu Hebreji, ne možeš reći da nisu proroci, evo titula koje dokazuju da jesu. Jošafat je rekao, da, ja znam Ahabe, rekao je, to je u redu, ali rekao je, što ti, kako ćeš me pitati za još njih? Onda je cijeli moj fakultet, eno svake organizacije zajedno. Ali nemaš li jednoga koji ne pripada toj skupini? Zar nema i jednoga negdje? Pa što bi on bio? Bio bi neobrazovan i nepismenjak. Pa što bi htio sa takvim čovjekom? Ali samo te pitam, zar nemaš jednog negdje? On rekao je, da postoji takav tamo. O, hvala Bogu za to, postoji takav, ali rekao je, mrzim ga, a i svi ga ostali mrze. Rekao je, izbacili smo ga iz svake organizacije, svakog od njih, rekao je, došao je ovdje dolje da drži sastanak. Istjerali smo ga iz grada, sigurno ne želimo imati nikakve veze s njim. Pa rekao je, slabiće, i došao je iz vrlo siromašne obitelji, gramatika mu je strašna. Poput modja, znate. Da, gramatika mu je strašna, i rekao je, zaista kao teolog, on je najjadniji kojeg sam ikada čuo. Nikad nisam čuo ništa poput njega. On je samo jednostavno sruši njihov obred. Pa njihovo je apostolsko vjerovanje je raskomadano zbog njega. Nikada nisam čuo za takvu stvar. On to jednostavno raskomada i oni ga mrze i ja ga mrzim i svi ga mrze. Jošafat je rekao, neka kralj ne govori tako, već bi ga ja volio čuti. Znao je što bi Ilija rekao, znao je to. Bog je zaobišao sve velike, jake, intelektualne propovjednike i svoju poruku stavio u malog momka koji je tvrdio da ne zna ništa. Ali što je on učinio? Iskušali su ga i rekli, sada reci istu stvar koju su oni rekli. On je rekao, govorit ću ono što mi Bog stavi u usta, to je sve, rekao je. Ako želiš postati jak, dakle zapamti da si ti samo, ti si ovdje pomalo izvan reda mali. Zapamti, izbačen si iz te organizacije, možda će tvoje članstvo ponovno uzeti u obzir ako se samo složiš s njima u ovo vrijeme krize kao što je ovo. Svi se spremamo imati veliku kampanju, rekao je, ako se samo složiš sa mnom, rekao je, neću reći ništa osim onog što je Bog rekao, amen, napraviti kompromis. Biste li od Božjeg čovjeka mogli očekivati da napravi kompromis oko riječi Božje? Ne, nikako, to nije u njima. Rekao je, ali ti si slabić, potječeš iz siromašne obitelji, pa znaš što, oni bi mogli, bez obzira što oni učinili, pa vozit ćete iz zemlje u zemlju u zrakoplovu, učinit će sve, razumijete li, ako ćeš ti samo, ne, reći ću samo ono što mi Bog stavi u usta. Bog je zaobišao svu ovu hrpu, da, sigurno, njegovo istinsko stajalište to učinilo, zaobišao je 400 i njemu dao tako, kaže Gospod. Jesu li oni to onda vjerovali? Ne, nikako. Rekli su, to nije tako, kaže Gospod. Naše sjemenište ne poučava takve stvari. Pa evo našeg biskupa koji je rekao riječ, napisao je obred, svi smo se okupili, osnovali svoje fakultete, Bog je s nama. Kuda je izašao Bog iz nas kada je došao k tebi? On je rekao, vidjet ćeš jednog dana. To je točno. Što je on bio? Bio je slab, ali je bio najjači među njima. Zašto? Jer je imao riječ Gospodnju. O, brate, zar je bitno oko bilo što drugo dokle god imaš, tako kaže Gospod.
Pa, brate Branham, ako ćeš napraviti kompromis što se tiče Isusovog imena za krštenje, imat ćemo veliki sastanak u Chicagu ili takvim mjestima. Huh, mislite li da bi on to učinio? Nije me briga gdje se okupili, što činili. Brate, ostani se, tako kaže Gospod. Želim da mi netko dođe reći gdje je to pogrešno. U riječi Božjoj mi pokažite gdje je to pogrešno. Da, oni se neće s time pozabaviti, ne nikako, ali je to tako kaže Gospod. Ostanite sa time ako vas svatko od njih udari. Nije bitno koliko slabi postanete. Tada postanem jak. Kada me izbace, Bog će me prihvatiti. Da, Bog. Oni vas izbace, Bog će vas prihvatiti. Zapamtite, otpadnici su ti koje Bog uvijek podigne. Oni koji su nitko, on ih tada načini da budu netko i nešto za njega. Možda to ne znaju u ovome životu, ali će to biti u onome koji dolazi. Razumijete li? To je taj. I dati mu tako kaže Gospod, jer zašto? Ostao je sa riječi, imao je ispravnu poruku, Bog mu je dao viziju. Ostali nisu imali nikakvu viziju, razumijete li? Imao je viziju, zašto? Jer je ostao sa riječi, onda su vidjeli znamenja i čudesa, jer drugi su se pravili poput toga, ali je on ostao sa riječi. Požurimo sada. Ilija, kada ga je njegova crkva izbacila i napustila zbog modernog svijeta, pretpostavljam da ih je Ilija zaista izgrdio na pasja kola. Ne mislite li tako? Znate što je Ilija bio? Pretpostavljam da je u svojoj ranijoj službi ustao ondje i rekao, pa vi žene pokušavate biti poput prve dame gospođice Jezebela. Vi moderne žene ste poput prve dame zemlje, odjevate se poput nje, ponašate se poput nje, vi propovjednici, o kako ih je izgrdio, a oni su svi samo nastavljali otpadati sve dok više nije bilo nikoga. Tada je morao doći do kraja svoga puta, više nitko nije htio s njim surađivati, nijedna crkva više nije htjela s njim surađivati, cijela ga je njegova crkva napustila, otišla natrag u svijet, isto kao što je to danas, rekao je, nastavili su ići natrag u svijet, samo ih se nekolicina držala, jedan ovdje, jedan ondje, dolazili su daleko sa drugog kraja zemlje, gdje ste morali ići da ga vidite i tako dalje. Bio je u prilično lošem stanju, došao je do kraja svog znanja i rekao je, Gospode, stajao sam na tvojoj riječi, rekao sam istinu, a svi su oni otišli, ovdje više nitko nije ostao, nemam nikoga, nikoga kome bih propovjedao, amen. Da, stajao sam na tvojoj riječi, Gospode, i sada pogledaj gdje sam sada, nitko me od njih neće primiti, odem u grad, oni kažu, evo onog starog čudaka, da, evo onog starog čudaka, dolazi u grad, sada će početi urlati u ovom modernom životu ovdje i svemu, nemojte ga primiti, pastore, da nisi surađivao sa tim tipom, ne nikako, pastor, sada je taj stari fanatik ponovno u gradu, razumijete li, taj Ilija onda je stari čelavi momak, da se niste obazirali na tog starog momka, pogledajte ga, niti se ne oblači poput crkvenjaka sa njegovim svećeničkim odorama poput mojih, njegov šešir, znate, i stoji napred i ovratnik okolo, znate, rekao je, on ne, rekao je, on je druga vrsta, on je neki čudan tip, i pretpostavljam da su neki veliki momci rekli, znaš što, on je neurotičan, da, on je neurotičan, živi ondje u pustinji, većinu svoga vremena stoji bani u šumi, ulazi se komadom ovčije kože omotane oko sebe, a onda osuđuje one žene. Nikad nisam vidio takvu stvar, nemoj uopće imati nikakve veze sa njim, nemoj surađivati. Pa udruženje propovjednika se okupilo, znate, rekli su svi vi, nemojte imati ikakve, pustite ga, na kraju će mu stati pamet, neka ukorava dok mu mozak ne ispadne, to je sve, pustite ga na miru. Ali stari Ilija je, hodajući pravo vjerno se Bogom, ostao upravo s riječi. Ondje dolje bi imali mali sastanak i on bi pogledao po slušateljstvu i rekao, svi vi Jezebele, kakva drskost, nikad više neću ponovno ići slušati tog čovjeka, ne nikako. Neću nimalo trpjeti. Toga nije zaustavili, on je svejedno ostao upravo ondje. Kada je izgubio svoju crkvu, kada je izgubio svoju, sve su se denominacije okrenule protiv njega. Tada je on postao slab, rekao je, jedini sam ja ostao, hoće da me ubiju, rekao je, upucali bi me kad bi prošli nekažnjeno. Razumijete li, ali ja tražim moj život, a ja sam jedini preostao, Gospode, što mogu učiniti? Tada je postao slab, a ipak je ostao vjeran, priznajući svoju slabost i sve. Da je Bog rekao, dođi gore na planinu, daću ti novu poruku, sada ću ti poslati novu poruku. Već sam ti rekao da odeš osuditi te stvari, a sada ću te poslati natrag s nečime što će dokazati da je to bilo ispravno, rekao je. Dobro si obavio posao, Ilija. Rekao si im o prvoj dami i sve to i kako su oni činili. Osudio si Ahave i sve ove moderne stvari i sve moderne crkve i rekli smo onim propovjednicima gdje pripadaju. Bio si primjer, stajao si ondje bez imalo pomoći i koje organizacije, iće ga iza sebe, ali si ostao sa mojom riječi. Sada ću ti nešto dati, idi ondje dolje i reci onom licemjeri, tako kaže Gospod, s neba neće pasti ni rosa dok ju ne pozovem. Uzeo ga je gore na vrh planine da mu nešto pokaže. Mogu ga vidjeti tog jutra, dolazi hodan iz taj samarijanski put,
nije bio privlačna izgleda, sigurno. Ta se čelava glava sjajila na suncu. Sjeda kosa i zalisci su visjeli oko njegovog lica komad ovčije kože. Biblija kaže da je bio dlakav, dlake svugdje po njemu. Pretpostavljam da je izgledao neuredno. Taj mali stari štap u njegovoj ruci sa tim malim starim očima koje su gledale ravno u nebo. Hodao je putem i vi on pretpostavljam da se ponašao poput 16-godišnjaka kada je imao 80 godina. Ovdje dolazio, hodao putem pravo ravno u Samariju. Brate, onda je već u svojoj slabosti bio učinjen jakim. Dosta je snaga moja. Ne brini se za organizaciju, Ilija. Ne brini se za njih. Moja je snaga sve što ti je potrebno. Sjećam se da sam jednom stajao pokraj velikog hrama i rekao, Gospode, zaista ne bih volio da dođu u moj ured. On je rekao, ja sam tvoj udio, razumijete li, ja sam tvoj udio. U slabosti, onda sam ja, moja snaga jaka, moja savršena volja može biti ispunjena. Pavao ili Ilija, tko god da si, kada se makneš s puta, razumijete li, u tvojoj slabosti, onda sam ja učinjen jakim, ja sam taj. Ja sam jaki koji ulazi i ispunjava. Mogu ga vidjeti kako hoda ravno onim putem za Samariju, one male stare oči su onako gledale o nekakav polusmiješak na njegovom licu, brate, došetao je ravno u Ahabovu prisutnost. Nije ni zamuckivao, nije niti mucao, ne. Pod onim malim starim žgoljavim prsima kucalo je srce u kojem je živio Duh Sveti. Da, zaista, došao je hodajući tim putem, došetao je se pravo ispred Ahaba i rekao, s neba neće pasti ni rosa dok ju ja ne pozovem. Ustao je na noge, okrenuo se i otišao natrag u pustinju. Rekao je, dobro si obavio posao, Ilija, dođi ovdje gore, zapovjedio sam svim vranama da te sada hrane i sjedi ondje neko vrijeme ovdje dolje. O, kada je bio slab, onda je postao jak, sigurno. Potresao je nebo da ne bi pala kiša, tada je on postao jak. Kada je izgubio svoju crkvu, izgubio je sve što je imao, sve drugo, ali je ostao sa Božjom riječi, tada je imao silu da zatvori nebo. Kada je Jakov izgubio svu svoju snagu, tada mu je Bog dao silu da postane knezom, razumijete li? Kada je Pavao izgubio svoje obrazovanje i svu svoju teologiju, Bog ga je učinio misionarom za pogane. Kada je Mojsije izgubio svu svoju sposobnost i postao slab, Boga je učinio moćnim, poslao ga u Egipat u sili duha u njegovoj 80. godini. Zalisti su visjeli, njegova je žena bila na mazgi, djetešce je sjedilo na njenom boku, a štap u njegovoj ruci otišao je dolje i pobjedio Egipat. Da, vidite li, ne se vojskom iza sebe kako je htio ići, već u sili duha. Amen. Kada ste slabi, onda ste jaki. Samo je hodao tim putem, nije mucao, nije se spoticao, nije ništa. Ošetao je pravo do Ahaba i rekao, imam riječ od Gospoda, rekao je. Ti si taj koji uznemiruje Izrael, rekao je. Ti si taj koji uznemiruje Izrael, sigurno, o brate, sigurno. Izvedi one intelektualne svećenike koje imaš ovdje gori i hajde da vidimo tko je Bog. Evo vam, popni se na goru Karmel, neka Bog koji je odgovorio na pedesetnici ponovno odgovori natrag. Hajde da vidimo je li Bog i dalje isti Bog, je li Isus isti jučer, danas i zauvijek. Sišao je s gore, imao je poruku, da, ali je prije toga postao vrlo slab. Izgubio je sve prije nego li je to učinio. Morao je postati slab prije nego li je mogao postati jak. Jednostavnost evanđelja je ta koja spotiče ljude. Oni pokušavaju to učiniti nečim drugim velikim i intelektualnim, a radi se o jednostavnosti. Ali Bog uzima sam alat poniznosti, slabosti i jednostavnosti da njime čini svoja djela. To je samo oruđe u Božjoj ruci. Ivan Krstitelj, njegova poruka, Kristo pretiče tako jednostavan da je to prešlo preko glava ljudi. Poslušajte samo na trenutak. Nadam se da vas ne zadržavam predugo. Stojite oko zidova, razumijete li? Pogledajte, Ivan, kada svi su proroci svjedočili o dolasku Mesije, jedan je od njih rekao da će bregovi skakati poput malih ovnova. Drugi su rekli lišće će pljeskati svojim rukama. Jedan je rekao sve će se nizine uzvisiti, a uzvisine sniziti. O, kakav dan! Jeste li zamislili školu proroka i intelektualno shvaćanje toga? O, sve su imali tako klasično, ali kada se to dogodilo iz pustinje, izašao jedan stari propovjednik koji nikada nije imao niti jedan dan školovanja u svom životu. Njegova je gramatika vjerojatno bila jako slaba. Otac mu je bio svećenik, ali ga je Bog maknuo od toga. Imali smo to u lekciji prošle nedjelje. Nije mu dao da bude umiješan u te denominacije, te ga je odveo vani u pustinju da ga obuči. Takvi će ostati sa riječi Božjom. Izašao je iz pustinje s oko 30 godina, zamišljen crnu bradu koja visi vani oko njegova lica, veliki kovrčavi stari komad ovčje kože omotan oko njega, stajao je u blatu do svojih koljena, rekao, ja sam onaj o kome je govorio prorok Izaja. I neke su denominacije izašle, on je rekao, i ne pomišljajte govoriti u sebi, imamo ovo i ono. Bog može od ovog kamenja podići djecu Abrahamovu. O, zašto? Imao je, tako kaže Gospod. Imao je poruku. Bog je predvidio da on ima doći i razlog zbog kojeg je to došlo u takvoj jednostavnosti prešlo je preko vrhova njihovih glava. Kada Isus došao, rekao je,
Što ste izašli vidjeti? Intelektualnog govornika koji se može promijeniti iz metodista u baptista, a iz baptista u presbiterijanca, iz presbiterijanca u pentakostalca, a pentakostalca u nešto drugo? Jeste li izišli vidjeti trsku koju vjetar njiše? Ne, Ivana, rekao. Jeste li izišli vidjeti čovjeka odjevenog u mekanu opravu? Rekao, oni su na kraljevskim dvorima. Takav propovjednik, rekao je. Što ste izašli gledati? Proroka? Rekao je, više nego li proroka. Ivan je bio više od proroka. I pogledajte, došao je kao najponizniji od svih njih, ali je bio više od proroka. Znate li što je Ivan bio? Bio je glasnik saveza. Sigurno jest. Otišao je dalje od proroka. Prorok je vidjelac koji vidi stvari, Ivan ih je vidio. Ali je bio više od toga. Bio je glasnik saveza. Rekao je, da, to je onaj o kome je rečeno, ja šaljem glasnika svojega pred licem tvojim. To je on bio. Bio je glasnik saveza, sigurno. U svom jednostavnom načinu dolaska, to je samo zaslijepilo intelektualca. Dakle, ubrzo ćemo morati završiti još nekoliko minuta. Ovdje imam nekoliko stvari koje želim reći, neke citate pisma i neke zabilješke. Što je s udovicom sa šakom hrane? Došla je do svoje slabosti. Vjerovatno se na smrt izgladnjela. Nije imala hrane, nije mogla ići nigdje drugdje i posuditi bilo kakvu hranu. Nitko je drugi nije imao, ali je došla do mjesta, veliki vjernik, njen muž je bio veliki Božji čovjek i bila je udovica sa djetetom. Imala je samo šačicu hrane, ali je to bilo dovoljno. To je bilo sve što je trebala. Posvećena u rukama Božjim, na tome je živjela 3 godine i 6 mjeseci, na šačici hrane. Bila je oslabjela. Tog je jutra izašla da pokupi 2 štapa i da ih slomi i stavi zajedno. Vidite, 2 su štapa križ, razumijete li, slomiti. Rekla je, uzet ću 2 štapa. Nikad nije rekla, uzet ću pregršt. Dakle, samo 2 štapa, to je to. Vidite li simbol? Oda, stari, drevni način. Dakle, način paljenja vatre, uzeti cjepanice, ukrižiti ih, zapaliti ih točno u sredini kada idem kampirati ja u planinama po noći, da se ne smrznem, polegnem jednu cjepanicu ovdje, jednu cjepanicu ovdje, po noći samo gurkam krajeve prema gore i to ih jednostavno tako spali kako dolazite. Razumijete li, ravno kroz križ. Ja sam imam 2 štapa, spohaću pripremiti ovu hranu, ovu malu šačicu hrane, te sebi i svom sinu pripraviti kolač. Poješćemo ga i umreti. Zaista je bila u slabosti, nije li? Ona je rekla i okrenula se i počela hodati natrag. O to vruće jutro. Od tada je bilo prošlo mnogo vremena bez ičega, sve bez vode, a ljudi su vikali, ljudi su umirali svugdje. Nigdje se nije moglo posuditi, ništa se nije moglo učiniti. Ona je bila na kraju puta, bila je u svojoj slabosti, rekla je, pripremit ću ga za sebi i svog sina, a onda ćemo jesti i umreti. Stoga se okrenula i rekla, samo malo, pogledala je natrag. A to je staro pomućeno lice koje je stršalo s vrata, onda je dolje reklo, idi najprije umjesi meni kolačić, pa mi ga donesi. O, meni donesi malo vode u svojoj ruci i komad kruha, jer tako kaže Gospod. O, to je bilo to. O, onaj mali komadić koji je imala, vidite li, ona ga je posvetila Bogu. To je bilo dovoljno da je hrani do kraja vremena. Da, vidite, kada je bila slaba, onda je bila jaka. Jedna je imala samo malu posudu s malo ulja unutra i nije imala ništa. Njena 2 sina imala su biti prodana u roblje. Nije imala ništa drugo što se moglo učiniti sa tom malom posudom ulja. To nije bilo mnogo. Bila je na kraju. Ilija joj je rekao je, što imaš u svojoj kući? Rekla je, samo malo ulja u posudi. Rekao, odi svojim susjedima, posudi ih mnogo. Evo, pogledajte, pripremanje prije nego li se to uopće dogodi. Huh, pripremite se. David je čuo taj zvuk u grmovima murve. Ilija je vidio oblak samo veličine šake. Rekao je, čujem zvuk obilja kiše, kad bi Bog samo mogao doći do nekih praznih posuda. Tako je. Rekao je, napuni kuću, punu njih, amen. Vidite li što Bog želi? Bog mora imati prazne posude. Slušajte, imali smo toliko doktrine, toliko crkvenih besmislica, da smo dolje na dnu bačve. Preostaje samo jedna stvar, okrenuti se Bogu i njegovoj riječi. I ako ćete to učinite, uzmite nekoliko praznih posuda, izvadite sve metodističko iz njih, sve pentekostalno iz njih i sve baptističko iz njih i samo ih pustite da budu posude i postavite ih u kuću i potom uzimajte iz ove posude i počnite izlijevati. Amen. Samo počnite izlijevati. Imala je dovoljno da se pobrine za sebe i za svoju djecu i sve drugo i da otplati sve dugove. Zašto? Zašto? Samo ono malo što je imala posvećeno Bogu i slijedila je riječ ovog proroka. Završila je dobro. Bože, pošalji nam proroka koji će uzeti riječ Božju, koji neće uzeti nešto drugo, već samo uzeti prazne posude. Kad bi Bog samo mogao doći do praznih posuda i potom uzeti riječ Božju i izliti ju u osobu. Ne, neki kažu, o, tresao sam se kada sam ga primio, govorio sam u jezicima kada sam ga primio, plesao sam u duhu, zaboravite to, razumijete li, zaboravite to, samo ostanite ondje dok ne dođe, to je sve, dok se posuda ne ispuni, to je to, to je način na koji to valja učiniti. Da, sigurno, jednostavnost toga, posude su se ispunile, kako bi se mogli na tome zadržati. Bili su to učenici, svi su jednog dana bili uznemireni. Isus im je rekao je, ovdje ima 5000 ljudi i rekao je, slabi su, izgladnjeli, ona, tome bih mogao ostati još sat vremena, 5000 gladuje, postoji 100 bilijuna koji gladuje. Rekli su, otpusti ih. Rekao je, nema potrebe za to, rekao je, vi ih nahranite.
Oh, mogu ih zamisliti kako skupljaju sve što mogu naći. A znate, kada su skupili sve skupljeno, da, oprostite na izrazu skupiti, ali uzeli su sve. Rekli su, dakle, evo, prošli smo cijeli tabar, nemamo ni lipe novca, stoga ne možemo imati kampanju, razumijete li? Tako da ovdje imamo sve, ali jedino što možemo naći je 5 malih kolačića i 2 male ribe od malog krževca poput Davida, došao je ondje iz divljine. To je sve što imamo. To je sve što možemo naći. Ne znamo što bismo, ne možemo učiniti ništa drugo. Ivane, Petar je rekao, to je sve što možemo učiniti, to je sve što možemo učiniti. Ne znamo što bismo. To je jedino što imamo što se hrane tiče. Pa mogu uzeti samo jedan mali citat pisma, Tijela apostolska 2.38. I to je sve što nam je potrebno, razumijete li? Samo se tome pokorite, ne morate naučiti seminare, sve o ovome, onome drugome, samo uzmite to. Da, samo uzmite to. To je sve što vam je potrebno. Pokajte se, neka se svaki od vas krsti u ime Isusa Krista za oproštenje svojih grijeha i bit ćete ispunjeni uljem, razumijete li? Samo se ispraznite, pripremite se za onoga, to je sve što vam je potrebno. Samo stavite kapicu unutra, gledajte kako se puni. Znate, u onoj posudi jedva da je bilo dovoljno da u svaku stavi kapicu. Možda je uzeo svoj prst ovako, samo ovako, kapnuo u svaku, pogledao natrag i bila je puna. Samo je kapnuo. Razumijete li, to je sve što mu je bilo potrebno, jer je bilo blagoslovljeno ulje. Nemojte uzeti neko iskustvo sa seminara, uzmite riječ Božju i ubacite je ondje unutra. Vidite kako će se napuniti. Rekao je, pa kakvu kapicu moramo ubaciti? Možda možemo uzeti nešto iz psalama. Uzmite ono što vam je rekao, pokajte se i krcite u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha i bit ćete ispunjeni od te kapice. Jednostavno to ukapajte ondje unutra i bit ćete ispunjeni od te kapice. To je kapica koju je Petar upotrijebio na dan pedesetnice, to je kapica koju je Pavao upotrijebio, to je kapica koju su svi učenici upotrijebili, ostatak toga će biti dodano. Vi samo uzmite tu kapicu i slijedite to do kraja, ostatak toga biti će u redu. Postanite slabi, postanite prazni, sve ispraznite i od tada nadalje to će nastaviti kapati, a Bog će ukapati ostatak. Samo to učinite, kleknite na koljena i primite to svim svojim srcem. Ukapajte u svoje srce upravo sada i recite, Bože, ja to vjerujem svim svojim srcem. Bog će se pobrinuti za preostale kapi, napunit će se. Bit ćete ponovno ispunjeni Duhom Svetim. Dakle, imali su 5 malih kolačića i 2 ribe. Stoga, što su namjeravali učiniti? Stoga su došli i rekli, ovdje je sve što možemo pronaći. Ne znamo što bismo, nigdje ne možemo pronaći niti jedan drugi komad kruha, nema nikoga. A taj je mali dječak, vjerovatno slikavajući, izbjegavajući obaveze, otišao u školu ovog jutra i otišao iz škole i otišao pecati ovdje dolje. A mi smo ga ovdje dolje susreli na potoku, došao je slušati. I ondje on ima 5, hvala Bogu, na tom malom dječaku. Sigurno, rekli su, jedina stvar koju imamo što se tiče života jest ova malena sitna kapica ovdje, rekao je. Isus je rekao, to je dovoljno, donesite ih ovdje, razumijete li? Donesite to ovdje, dajte mi to, dajte mi tu malu kapicu, ja ću se pobrinuti za ostalo. Dakle, vi samo nastavite dijeliti kako vam ja dajem iz ove kapice i neka svaki od vas ovog jutra uzme kapicu Djela apostolskih 2.38 u svoje srce i samo uzmite odande i promatrate ga kako vam počne lomiti kruh života. Vi se pokajte, krstite se u ime Isusa Krista za oproštenje svojih grijeha i potom vidite da li se Duh Sveti spusti. Nastavlja se kapati na ovo i kapati na ono. Kapati ovdje, kapati ondje, kapati ondje i dogodit će se ispunjenje Duha Svetoga. Točno. Ne morate ići na seminare, ne morate biti pametni. Jedina stvar koju morate učiniti jest prepoznati da ne znate ništa. Dopustite Bogu da vas uhvati. On će se pobrinuti za ostalo. U redu, potom je glas rekao, donesite ih ovdje. To je ono što Bog želi ovog jutra. Doniti mu hrpu praznih posuda. On će se pobrinuti za ostalo. Sigurno. Slijepi Bartime je sjedio pokraj vrata obučen u otrcanu odjeću, bilo mu je hladno, a njegov najslabiji trenutak kada je čuo glas kako govori, dovedite ga ovdje, tako je. To je ponekad u vašem najslabijem trenutku. Ondje je bila Marija na grobu, slomljena srca, njeno dijete se, njen je sin bio ubijen, sve su nade iščezle. I otišla ga je balzamirati, čak ni njegovo tijelo nije bilo ondje. I čuje glas kako govori, zašto plaće ženo? Ona je rekla, uzeli su gospodina mojega. I ja, jedna malena, njeno je dijete bilo osramoćeno. Skinuli su ga do gola i objesili ga ondje gore na križ, te ga razapeli i prikucali ondje gore nakon što je tvrdio da je Mesija, nakon što je spoznal da joj je Duh Sveti zasjenio i donio to dijete. Bilo je to Božje dijete, vidjela je njegova djela i sve i vidjela je baš u najslabijem trenutku. I onda se Isus bio suprotstavio zlu, suprotstavio se onim organizacijama, suprotstavio se onim farizejima i postao slab i podredio se do smrti te je umro kao grešnik na križu noseći naše grijehe. Sami psalmi, sami proroci u koje su oni vjerovali stotinama su godinama prije citirali same riječi koje on izgovorio na Golgoti, a oni su to propustili vidjeti. Njihovi veliki crkveni, Bože moj, rekao je David, Bože moj, zašto si im ostavio? Psalmi 22, sve kosti moje zure name, niti jedna nije slomljena, mašu glavom i govore, uzdao se u druge, i druge je spasio, sebe ne može spasiti. I sve stvari koje su proroci bili rekli, bili su upravo ondje, a Isus se umirući, držeći tu riječ, predao. Bog Emanuel je postao toliko slab da se predao smrti i grobu, a svoju dušu paklu, slabost, ali je iz te potpune predaje izašao do uskršnjeg jutra, izlazeći iz najnižeg. Bio je najuzvišeniji, a postao je najniži. Došao je najnižim,
ljudima, otišao je u najpriprostiji grad i najmanji čovjek u gradu s visoka je morao gledati na njega. Odande je otišao u smrt, a iz smrti u grob, a iz groba u pakao, do najnižeg do čega se moglo doći, do najnižeg pakla kojeg se može zamisliti. On je otišao ondje, ali ga je onda odande Bog počeo podizati kroz raj, odande do groba, a iz groba u slavu i toliko visoko da mora gledati prema dolje da bi vidio nebo. Uzvisio je njegova prijestolja u nebu. Ta mala majka slomljena srca, ne znajući to, stojeći ondje, uzeli su gospodina mojega, a ne znam gdje. Bila je najslabiji čas kojeg je ikada imala. Njen je gospodin bio otišao. Bili su ga razapeli, a ipak je on to dopustio. Razapeli su ga u sramoti. Njegova raspeća ondje gore, golog pred svim tim ljudima i kopljem su ga proboli u bok i krvario je i čula ga je kako viče na križu. Vidjela je potres zemlje i cijelo je nebo prepoznalo da je on mrtav. Skinulo se ga tvrdog i hladnog, te ga položili u grob. Pomislila je posljednju počast koju mogu odati svom dragom djetetu je doći i balzamirati ga, a sada su ga odnijeli. I stajala je ondje plaćući, ta mala majka je ondje stajala plaćući i jecajući o najslabiji trenutak. Zašto plaćeš, ženo? Bio je glas iz nje. Mislila je da je to stražar na grobu, rekla je. O, uzeli su, nije se mogla niti okrenuti. Bila je toliko slaba. Rekla je, bila sam budna sva ova tri dana i tri noći. Stajala sam i promatrala raspeće. Promatrala sam svog vlastitog milog, za kojeg znam da je bio sin Boži. Znam da je bio, a ipak gledala je u drugom smjeru. A on je bio iza i odnijeli su ga i razapeli. Vidjela sam kako podiže mrtve iz groba. Vidjela sam kako čini čudese za čudesima i znam da je Duh Sveti Bog pozna moje srce. Bila sam nevina od bilo čega, a Duh Sveti mi je dao to dijete bez da sam upoznala muškarca. Kako znam da je to bila istina? I vidjela sam ga osramoćenog i kako trgaju njegovu odjeću sa njega i kako su ga objesili ondje gore i skinuli ga dolje. Umro je najstrašnijom smrću. Volim ga, nije me briga što su mu drugu učinili. Svejedno ga želim pokopati, želim mu dati pravi pokop. A oni su ga uzeli. Dan za danom sam bila, a moje srce slomljeno. Samo stojim u ovom stanju. Ne znam što su učinili s mojim gospodinom. On je rekao, Mario, i tada je bila jaka. Amen. Idi reći mojim učenicima da ću ih sresti u Galileji. O, u svojoj slabosti učinjeni jakima. Kada ste slabi, tada postanete jaki. Petar, nakon što je bio ondje vani loveći ribu, bio je, njegovo je zanimanje bilo ribolov. Pomalo mi se sviđa njegovo zanimanje. I tako je on bio tamo vani loveći ribu, posao je bez hrabre. Znao je da je zanijekao Krista. O, čuo je tog proroka kako ondje stoji i govori mu, Petre, kažeš li da me voliš? On je rekao, o gospode, ti znaš da te volim. Rekao je, volim te, spreman sam umriti za tebe. On je rekao, Petre, ti misliš da to misliš, ali ćeš me tri puta zanijekati prije. Zanijekat ćeš me prije nego li se pjeta oglasi treći put. Vidiš, zanijekat ćeš me tri put prije nego li se pjeta oglasi. I potom, vidjevši da se to ispunilo, kada je ondje stajao i rekao, ne poznam ga. Ne znam ništa o onim pentekostalcima ovdje. Nije vrijeme za prestanak propovjedanja. To je samo moj sat poludio, razumijete li? Rekao sam da znam da bi se sada trebao zaustaviti, ali se ne mogu zaustaviti baš u ovom trenutku, razumijete li? Pa moram dovršiti ovdje, samo rekao je, znam da sam ga zanijekao. Zanijekao sam ga u Pilatovoj prisutnosti. Zanijekao sam ga u prisutnosti kada je ona mala žena došla do mene i rekla, nisi li ti jedan od njih? Ne, i čak sam psovao. O, bio je u groznom stanju, rekao je, ja, ona je zanijekala. Bio ga je zanijekao i vidio Isusa kako stoji i gleda preko, tada se Pjetar oglasio, pogledao je preko u Petra, on je izašao, o, sam je sobom bio obeshrabren, rekao je, zašto i dalje živim? I onda osim toga je rekao, mislim da ću se vratiti i ponovno otići loviti ribu, više ne mogu propovijedati pa ću se jednostavno vratiti i početi loviti ribu. Bacio je svoje mreže unutra i bacao je čitavu noć, nije imao ribe i bio je na slabom mjestu, nije imao ništa, obeshrabren sam sa sobom, došao je do kraja svoje sposobnosti. Kada je mislio da je velik čovjek, odsjekao je uši sinu velikog svećenika, onako pa je mislio da je velik momak, znate, da je naučio nešto, ali nije znao ništa, morao je sve to zaboraviti. I ondje je bio tamo vani i rekao je, pa jedno znam, ja sam ribar i dalje mogu zarađivati loveći ribu. Baca je cijeli noć i nije ulovio ništa. O, kakvo obeshrabrenje. Svaki put kada bi je podigao gore prazna mreža, bio je tako obeshrabren. Bio je na najslabijem mjestu, rekao je, dođi mi da se bacim s ovog čamca i onako ništa ne vrijedim. On je rekao, imate li ribe, djeco? Pogledao je prema obali i onda je stajao čovjek. Rekao je, ne, radili smo čitavu noć i ništa nismo uhvatili. Mislio sam da sam ribar. Jesi li ti to, Šimune? Da, pa cijelu noć sam radio, ništa nisam uhvatio. O, ja nemamo ribe ovdje. On je rekao, pa baci svoju mrežu na drugu stranu. Učinili smo što? Onda je on rekao, na drugu stranu. Učinili smo to. Baci je na drugu stranu. Izbacio je svoje mreže i potegao. On je rekao, tada je postao jak. O, zgrabio je svoju staru ribarsku kabanicu i ogrnuo se njome. Rekao je, brate, to je tko je on. I pretekao je ostale do obale prije nego li su oni mogli. Preko onih čamaca što su brže mogli. Plivao je brže od njih sa ribarskom kabanicom. Došao je do obale. Zašto? Kada je bio jak nije mogao učiniti ništa, ali kada je oslabio postao jak, sigurno. O, Božja je strategija uzeti prazne ljudske posude i njima protresti svijet. Dakle,
samo malo i otići ćemo, kao na 50-nici. I što je on učinio na 50-nici? 10 je dana trebalo da se sve posve isprazne, ali su svi oni stajali ondje sa svojim posudama okrenutim prema gore, a Bog je uzeo sebe i ispunio ih. To je sve. Protresli su svijet, izlio se u njih. To je potreba danas. Ono što mi trebamo danas su prazne posude, sigurno tako da ih Bog može ispuniti. I ne možete ih uzeti, moram zaobići mnogo ovdje. Bog ih ne može upotrijebiti dokle god su one već ispunjene. Ako ste puni teološkog obrazovanja, Bog vas ne može upotrijebiti. Bog mora imati prazne posude da bi ih mogao ispuniti. Dakle, Ilija nije rekao idite uzeti neke posude i posudite mnogo ulja, pa ćemo vidjeti možemo li dobiti dobro prodajnu cijenu za to i dobit ćeš malo više i tako ćeš moći susjedu vratiti dug. Rekao je samo uzmite prazne posude. To je sve što trebate. To je bilo na 50-nici. Imali su prazne posude da bi ih Bog mogao ispuniti. Brate, ovaj dan to zahtijeva, ovaj dan to mora imati. Mi ćemo to imati ili ćemo propasti. Završit ću sada, slušajte, moramo to imati ili ćemo propasti. Sigurno, veliki crkveni strojevi koje imamo, veliki crkveni strojevi su se karbonizirali u sebi, imaju duhovno kliktanje. Brat Collins je ovdje negdje i brat Hickerson. Mislim da se koljenčasta osovina pokvarila. Nešto se pokvarilo, koriste pogrešnu vrstu goriva. Sav se karbonizirao, koriste iskustvo na seminaru umjesto Duha Svetoga. Naša velika probuđenja u zemlji, naši veliki ljudi, naše iscjeliteljske kampanje. Kampanje su iznevjerile. Znamo to. Pogledajte našeg plemenitog evanđelistu, Billya Grahama. Prešao je naciju uzduži poprijeko. Kakve je koristi bilo od toga? Oral Roberts i iscjeliteljske kampanje svugdje. A postaje sve više zlo, jer je to sve baptistička, presbiterijanska, skupštine Bože, sve ove druge različite organizacije. Sve se skupe. Što je to? Veliki ogromni crkveni stroj i Boga je za vas ispunio ugljenom. Dakle, on samo brekće. Brek, pam, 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 brek, pam, pam, pam. Malo ovdje i malo ondje. Gotov je. Goriva više nema. Ulili ste vodu u njega. Sve je gotovo, sigurno. Probušene gume na obje strane. U strašnom smo stanju. Crkveni je stroj stao. I brate, poklopac pakla se maknuo, tako je. I potoci demonske sile dotječu od svugdje. Pobjedilo je nacije. Pobjedilo je politiku toliko da je ona trula do srži. Pobjedilo je crkve da ne znaju ništa osim denominacije. Vi kažete, jesi li kršćanin, ja sam metodist, jesi li kršćanin, ja sam pentekostalac. To ne znači ništa više nego, kao što sam neki dan rekao, da si svinja ili krmača ili konj ili nešto. To nema nikakve veze s tim. Ti si kršćanin kada si nanovo rođen i ispunjen Duhom Svetim, do tada nisi. I dok nisi potpuno predan Duhu, ako nisi predan Duhu, onda nisi nanovo rođen i nemaš Duha Svetog. Možeš govoriti u jezicima i tresti se i skakati i trčati i činiti sve vrste. Pavao je rekao, mogu vjerom premještati planine, mogu isceljivati bolesne, mogu imati znanje o Bibliji, mogu otići na seminar i naučiti sve ove stvari, sve kaže, još uvijek nisam ništa, haleluja. O, kakav poklopac maknut s kotla, demoni idu uokolo, sile đavla pod imenom kršćanstva, naučavajući kao nauke zapovjedi ljudske, teološke, seminarske nauke, napuštajući Bibliju, haleluja. Tko može, tko je dovoljno jak, tko je dovoljno mudar, tko je dovoljno snažan da ukroti ovu legiju koja svlači odjeću se naših žena u ime propovjednika, metodista, baptista, pa čak i pentakostalaca. Šminkaju svoja lica poput Jezebele i kratko šišaju kosu i nose hlače baš kao muškarci. Naši propovjednici nemaju dovoljno stila da im kažu za to. Opsjednuti zlim duhom. Legija je bio taj koji je svlačio svoju odjeću sa sebe. Tko je ovaj ričući đavo? Tko je dovoljno jak? Kakva ga je denominacija sposobna pobijediti? Hoda gore dolje ovim grobnicama denominacija vičući dani čudesa su prošli i ne trebamo Duha Svetog. I tko može ukrotiti tog đavla? Bog. Mi to ne možemo učiniti pomoću denominacije. Mi to ne možemo učiniti pomoću crkvenih sila. Ali neko će postojao glas koji je to učinio. Amen. Koji je ukrotio te đavle. Vratio im njihov zdrav razum i stavio odjeću na njih.
Taj nam je isti glas dao obećanje. Činit ćete djela koja ja činim. Nikada to nećete učiniti pod crkvenim gorivom u automobilu koji je karboniziran. Nikada to nećete učiniti u organizaciji. Učinit ćete to kada se ispraznite i postanete slabi. Izlijte cijelog sebe i dopustite Duhu Svetom da uđe i preplavi svaki dio vas. Natopi svaki poklopac vašeg tijela. To je jedino što će to učiniti. Ne treba nam nikakva organizacija. Što mi trebamo, o Bože, osjećam ga kako se izlijeva ovdje okolo sada. Što mi trebamo je da ustane prorok Boži s Božim gromom, duhovnom munjom koja će ovaj svijet protresti do srama. Haleluja. Prazne posude, što on treba, tako je. Crkvu koja je pozvala na bani malu manjinu koja će primiti Božju moć i blagoslove i njegovu poruku. Haleluja. To je ono što mi trebamo. Postanite slabi da biste mogli postati jaki. To će pobijediti svakog đavla, posramit će obrazovane. To će dovesti muškarce i žene koje je Bog pozvao i samo to. Zapamtite, kao što je bilo u dane Noine, tako će biti i za dolaska Sina Čovječeg. 8 duša bi spašeno. U dane Iline to je imalo samo 7000. O, razmislite samo gdje mi sada živimo. Kada je Ivan došao na scenu, mala je crkva zasigurno bila u manjini, ali su postojale prazne posude u koje je trebalo uliti ulja. Haleluja, Bože, neka bi se mi ispraznili. Ispraznite se, prijatelji. Postanite slabi, porecite vlasticu sposobnost. Vi vani na radiju, ne na radiju, već vani koji čuju ove kazete gdje god one došle. Ispraznite se, izlijte se na Božji oltar kao žrtve. Dopustite da dođe anđeo sa žeravom da ispuni tu posudu silom svemogućega Boga i postanite, onda će vas on učiniti jakima. Daće vam milost da stojite. Pognimo glave na trenutak. O Gospode, prošla je još jedna nedjelja ujutro, a mi smo sjedili u ovoj ozbiljnoj zajednici gdje su muškarci i žene koji te poznaju, gdje prebiva tvoj duh u njihovim srcima, a oni ti vjeruju i postupali su prema svakoj riječi koju si nam ti odredio da činimo. I zahvaljujemo ti na ovim ljudima. I možda ima drugih vani u zemlji gdje će otići ove kazete, gdje će ih male ponizne žene i muškarci primiti u svoje domove i u plemena i vani u druge zemlje. I neka bi oni čuli Gospode i razumjeli, ispraznili se tako da bi ih Duh Sveti mogao ispuniti. Možda ima nekih čak i ovdje ovog jutra, Gospode, koji su se ispraznili od kad smo počeli govoriti i koji su shvatili da su imali previše povjerenja u svoje vlastite misli, u vlastitu sposobnost, pouzdavajući se u mudrost svog vlastitog naivnog ljudskog uma, što nije ništa nego odurnost pred Bogom. O Bože, neka bi se oni sada jednostavno ispraznili, ponizno se predali i došli za ispunjenje duha. Ispuni to, Gospode. U Bibliji je rečeno, svi koji su povjerovali bili su kršteni. Ovog jutra u ovoj zgradi, Oče, sjedi jedna mala žena. Sjedi ovdje iza od straga. A ja se sjećam jedne gospođe Hicks koja je došla nakon mene jedne noći i ležala je ondje baš ništa osim kostiju, žile, mala koža sa žilama koja ju je pokrivala. Rak ju je izjeo, njen muž još nije bio kršćanin. I sjećam se molitve koju sam te noći molio. Bože, poslao si malog Davida za lavom s jednostavnom malom pračkom i on je doveo natrag janje. Rekao sam, ovaj je rak uhvatio moju sestru, on je đavo. Ja znam da si ti Bog. Vidio sam te, Gospode, i poznam te. Razgovarao sam sa tobom i ti si mi odgovarao natrag. Dolazim po Božju ovcu, rače pustiju. Tada sam je u ime Isusa Krista poslao da ode kući. A njen je suprug koji se još nije bio predao, povjerovao tu riječ i odnio svoju suprugu kući. Evo je ovdje ovog jutra, velika, jaka, zdrava žena. Rak je nestao. Ona ovog jutra dolazi da se krsti u ime Isusa Krista. O Bože, hvala ti na toj praznoj posudi koja je spremna da se ispuni. Bože, molim te da blagosloviš tu dušu. Gospode, to je samo primjer mnogih drugih. Molim te da tvoji blagoslovi počivaju na ovom slušateljstvu. Svećano, Bože, svećano. Ako preostaje samo jedna stvar, Oče, koju ja mogu vidjeti, a to je da se ili ti podigneš negdje sa nekim praznim posudama i postidiš ovaj svijet samog sebe, ili da vrlo
brzo pošalješ Isusa, da je kraj ovdje, Gospode. Preostaju samo dvije stvari za učiniti i moramo to vidjeti odmah, jer znamo da je na kraju ili ćemo vidjeti da se nešto moćno podiže odmah ili ćemo vidjeti dolazak Gospoda. Sve je proroštvo ispunjeno. Posljednja stvar prije nego je crkva bila uskrsnula, prije nego je bila podignuta u trećem poglavlju Otkrivenja, bio je dolazak glasnika Laodicejskom crkvenom dobu koji bi okrenuo srce ljudi natrag ranim ocima, vratiti ih natrag na pravu pedesetnicu za koju oni tvrde da je imaju. Biće tisuće puta tisuće kao u dane Noine, Gospode, koji će biti izgubljeni. Mnogi će od njih biti izgubljeni. Mi to već vidimo ispunjeno, Oče. Dođi, Gospode Isuse, odnesi svoju crkvu. I ako je to tvoja volja, Gospode, upravo prije nego je ta crkva uznesena, neka bi se podigla sila. O Bože, ispuni ove posude. Podigni ih, Gospode. Protresi ovaj svijet još jednom. Znamo da će to biti prošlo vrijeme, više neće biti pokajanja, onda će biti predaleko za njih, ali pokaži svoju silu. Gospode, ispuni te posude i protresi ovaj svijet kao što nikada nije bio protresen. Potom uzmi svoju crkvu, ostavi svijet u njegovom kaosu u kojem se nalazi. O Bože, oni se bore. Onda znamo da će veliki Duh Sveti tada doći Židovima, kada vidimo 144 tisuće kako stoje na planini Sinaj, stoje se jagancem, ali je nevjesta već bila na nebu. Već je bila podignuta i jaganjac se vratio. Josip da se obznani svom narodu i Biblija je rekla da će među njima biti razdvajanja. Kada budu pogledali i vidjeli njega kako ondje stoji, kada se on obznani, oni kažu gdje si zadobio te ožiljke. Rekao je, u kući svojih prijatelja. A onda će oni reći, njega smo razapeli. A on će reći kao Josip, ne brinite jer je Bog to učinio da spasi život poganih. Niste vi krivi. Onda su oni rekli da će se razdvojiti jedna obitelj od druge. Oplakivat će kao da je jedinorođenac uzet iz kuće. O Oče, taj je dan blizu. To je završetak onih 70 tjedana. I vrijeme je blizu, Gospode. O Bože, neka glas istinskih Božjih proroka viče protiv ove moderne dame ovog dana, ove moderne crkve, ove moderne crkvene teologije. Protresi ove propovjednike koji se boje reći istinu. O Bože, uzmi ove muškarce i protresi ih kao nikada do sad, neka se posrame sami sebe. Ali znamo ovu jednu stvar i možemo počivati sa potpunim pouzdanjem da nitko neće doći osim ako ga je privukao Otac. I svi koje je dao Otac doći će. Doseći će samo onoliko koliko si ti namijenio da dosegnu. Ali si ti rekao, ne boj se stado malo, svidjelo se Ocu vašem dati vam kraljestvo. Znamo da je to istina. Cijelo si nas vrijeme upozoravao da će biti samo vrlo, vrlo malo njih koji će biti spremni kada dođe to vrijeme. Tada će biti veliko uskrsnuće i svi otkupljeni koji su bili otkupljeni kroz doba će ustati. Ali u ovom posljednjem danu, baš na kraju vremena, onda će crkva sigurno biti u manjini. Stoga vidimo toče, vidimo poruku dana, vidimo njeno odbacivanje, vidimo odvajanje, vidimo sve te stvari. Nalazimo da tvoji ljudi priznaju da nisu ništa. Oni samo žele biti ispunjeni tobom, Gospode. Dakle, molim te da njima protreseš svijet samo nekoliko dana prije dolaska Gospodnjeg. Dakle, u našoj sredini ima bolesti, ima ljudi kojima je potrebno fizičko iscjeljenje. Nećemo ih izostaviti. Gospode, jer je rečeno, ne zaboravi dobročinstva njegova. On ti otpušta sve grijehe tvoje. On iscjeljuje sve bolesti naše. Molimo da njegova velika sila iscjeljenja bude na svakome tko je ovdje. Ako možeš spasiti dušu ondje vani bez da se pomakneš, samo da je njegovo srce okrenuto prema tebi. Koliko više možeš iscjeliti tijelo. Evo ovdje su rupčići. Blagoslivljam ih u ime Gospoda Isusa. Kao što je to činio veliki apostol Pavao. Neka bi svatko tko nosi ove rupčiće bio iscjeljen. Neka bi razdvojena domaćinstva bila ponovno utvrđena. Neka bi mala djeca bez oca, bez majke, a oni rastavljeni, neka bi se taj dom ponovno ujedinio. Ispuni to, Gospode. Iscijeli sve bolesne i one koji su u nevolji, sada pribavi sebi slavu. I Gospode, mi koji pokušavamo držati svoje posude okrenute prema gore, svoje oči prema gore, svoja srca gore prema tebi,
poričući da smo čak povezani sa ovim svijetom. Biblija je rekla da je Abraham otišao iz ovog doma, otišao iz svoga grada da bi prebivao u zemlji obećanja, ispovjedajući da nije od ovoga svijeta, već da je pridošlica i stranac. Abraham i Izak i Jakov, svi koji imaju ovo svjedočanstvo da nisu od ovoga svijeta, jednostavno izjavljuju da postoji grad čiji je tvorac i graditelj Bog i da oni idu tim putem. Neka bi srca bila izmijenjena upravo sada dok se molim, Oče. Neka bi se stavovi maknuli, a kada dođu službe krštenja, neka bi bilo takvo kretanje među ljudima, neka bi bilo ljudi koji nikada do sad nisu razmišljali o tome, neka bi bilo otkriveno i rekao si da svi koje si poznao da ćeš ih poslati. Sada ti sve to predajem, Gospode, sa ovom malom i sjeckanom porukom od jadne posude u kojoj nema ničega, Gospode. Molim te da samo uzmeš te riječi da ih utopiš u srca ljudi i neka se oni nikada ne bi mogli maknuti od toga. Ispuni to, Gospode. Predajem ti to sada u ime Isusa Krista. Amen. Jedan brat daje proroštvo. Dok se odlučujete, odlučujemo zašto hramate između dva stajališta. Čuli ste što je rekao. Ako je Bog Bog, služite njemu. Ako je svijet Bog, jednostavno nastavite. Razumijete li? Ako je denominacijski način u pravu, nastavite s njim. Ali ako je Biblija u pravu, onda joj dođite. Danas izaberite kome ćete služiti. Otpjevimo samo sada jedan hvalospjev u duhu. Biblija kaže, otpjevali su hvalospjev i izišli. Otpjevajmo ovu poznatu staru pjesmu, Ja ga ljubim, sa glavama i srcima pognutim njemu. Ja ga ljubim. Dakle, odlučite što ćete učiniti. Ja ga ljubim. Jer je on mene prvi ljubio i kupio moje spasenje na Golgoti. Možete li donijeti svoju odluku za Krista? Ne odluku, točno, samo se ispraznite, Gospode, ja ne valjam. Ništa u meni nije dobro, dopustite mi da zaboravim sve što sam ikad znao. Dođi sada, Gospode Isuse, ne dopusti mi da ovo pređe preko glave. Dopusti mi da to prihvatim i da budem ispunjen Tvojim duhom. Gospode, od ovog dana nadalje dopusti mi da budem potpuno Tvoj. Sada se samo molite, samo jedna mala molitva Bogu. Jednostavna ova molitva, djeco, sve. Ti, Janje Golgote, Božanski spasitelju, samo se pokajte u svom srcu. Čuj me dok se molim. Uzmi sve moje grijehe. O, neka od ovog dana budem potpuno Tvoj. Dok hodam mračnim labirintom života,
i tuga se oko mene širi. Ti budi moj vodič. Naredi da se tama pretvori u dan. Makni žalost, strahove. I nikada mi ne dopusti da odlutam od tebe. Braham počinje pjevušiti: moja vjera gleda gore prema tebi. Ovi koji su povjerovali, ispraznili ste se pred Bogom i odlučni ste da više, da vas ništa više neće spriječiti. Nikada nećete ispovjedati nikoju sposobnost i želite da to bude čisto, jasno, istinito s Bogom. Bazen ima vode unutra. Spremamo se za krštenje. Neka žene odu s moje desne strane, a muškarci s lijeve. Služba krštenja će biti samo za trenutak. Oni koji su ispražnjeni, vi ste spremni ne vjerovati onom što propovjednici kažu, što crkvenjaci kažu, što denominacije kažu, već ćete krenuti Gospodnjim putem. Vjerovat ćete, tako kaže Gospod. Dođite sada. Dok hodam mračnim labirintom života, i to bi bilo žene ovdje, muškarci ovdje, to je vaš poziv na oltar. Svi koji su povjerovali su došli i bili kršteni. Moj vodič, naredi da se tama pretvori u dan. Makni suze žalosti i nikada mi ne dopusti da odlutam od tebe. Koliko žena ovdje ovog jutra, ovo govorim u ime Gospoda Isusa, koliko vas se srami te kratke kose koju imate, želite da joj Bog po svojoj milosti dopusti da za vas izraste, neka vas Bog blagoslovi. Koliko muškaraca se srami da ste svojoj ženi dopustili da puši cigarete i nosi hlače koje zapravo pripadaju vama, a Biblija kaže to je odvratnost pred Bogom. Znate li da se Bog ne može promijeniti? On se ne može promijeniti, ima jednu prirodu, a to je svetost. On se ne može promijeniti. Ako vi ne postanete poput njega, nećete ga vidjeti. Bez posvećenja nitko neće vidjeti Boga. A ako je nošenje hlača, ako to Bogu uzrokuje mučninu i tjera ga na povraćanje, osjeća mučninu, a odvratnost je prljaština, kako ćete ikada, ako imate takvog duha u sebi, ikada dospjeti na nebu? Na nebo. Kako ćete dospjeti na nebu, s kratkom kosom, kada je Bog rekao da je sramota za ženu šišati svoju kosu? Ona poriče same principe toga da je supruga. Bog se ne mijenja, to je njegova riječ. Prijatelju, bolje ti je da slušaš. A vi muškarci koji dopuštate ženi da to čini, zar vas nije sram? Zar vas nije sram? Nemojte biti poput prve dame zemlje, budite poput Boga, razumijete li? I sebe ispraznite ovaj moderni svjetovni trend da bi se Krist mogao uliti u vas i da biste zaista mogli biti ispunjeni Duhom Svetim. On to ne može učiniti, to se protivi njegovim principima. Morao bi djelovati suprotno svojoj riječi, a to neće učiniti. Neće to učiniti dokle god se vi ne uhvatite u koštac sa njegovom riječi. Moramo doći do toga prije nego bilo što drugo može biti učinjeno. Vi to znate, svatko od vas je svjestan toga. Koliko vas to vjeruje, podignite svoje ruke, sigurno. Vjerujte to. Učinimo sada nešto po tom pitanju. Bože, budi nam milostiv. Kako ga trebamo? Evo nas ovdje, svi mi zajedno, sada zapamtite. Dakle, na sudu, ako ja morat ću stajati, a to bi moglo biti prije večeri i suočiti se sa svakom riječi koju sam rekao, razumijete li? Morat ću se suočiti s tim. Dakle, zapamtite da ta nepravda nije na mojim rukama, nije na mojoj savjesti, nije na mojoj dušu, nije na Bogu. Ako ste vi u tim uvjetima i još uvijek se ne osjećate osuđeno o što ćete učiniti, onda znate da Bog ne radi s vama. Znate da ste prekoračili to, razumijete li? Prekoračili ste to. Možete biti vrlo religiozni, možete pripadati crkvi,
crkvi i tako dalje, ali ste prekoračili to. Riječ Božja ide dolje i izvede osobu vani. To je ono što ih vrati. Razumijete li? Stoga to je riječ. Pitam bilo kojeg propovjednika, bilo koju osobu, bilo gdje to da porekne suprotno riječi Božjoj. Tako je, to nije tako, razumijete li? Stoga budimo pravi kršćani, čak i mi koji pokušavamo. Oni koji pokušaju, mi trebamo biti pokošeni i prekipjeti, sigurno. Svi mi to trebamo. Bože, imaj milosti za mene. Bože, uzmi me i oblikuj. Moja je namjera nakon ovog tjedna ići pred Bogom, saznati što učiniti dalje. Bože, uzmi me, što sve je vezano uz mene, a ima mnogo toga. Što nije dobro, Bože? Odsjeci to, moja molitva ovog jutra. Obreži moje srce, uši, moje biće, učini me, Gospode, učini me nečim što god On želi da ja budem. To je moja molitva, što da trebam biti. Odsjeci me, Gospode, pokaži mi u riječi, reci mi, učinit ću to. Neka to Gospod kaže, a ja ću... Ja sam upravo ovdje spreman da se uhvatim s tim u koštac. Što god riječ Božja kaže, to je ono što želim biti. Želim biti kršćanin u Božjoj riječi. Neka je riječ svakog čovjeka laža, Božja istina. Ne bi li to bio trend vremena, ne bi li to bilo to, vjerujete li na taj način, tražiš li mjesto za krštenje sina? Sine, da, ovdje natrag, brate, u kutu, u redu, baš ovuda. Mnogo bi od vas trebali dolaziti muškarci i žene koji su vjernici, koji su ispovijedaju svoje grijehe da se krstu u ime Isusa Krista, ovuda, brate, u ime Isusa Krista za oproštenje svojih grijeha i bit ćete ispunjeni Duhom Svetim. Dakle, vi katolici ovdje, to je oproštenje grijeha. Kažete da crkva ima moć da otpusti grijehe. Kako je crkva opraštala grijehe? Bog Isus jest rekao crkvi, kojima oprostite grijehe, opraštaju im se, kojima zadržite, zadržani su im. Kako su otpuštali prve grijehe u ranoj crkvi, pozvali su ih na pokajanje i krstili ih u ime Isusa Krista za oproštenje njihovih grijeha. Ne u ispovjedaonici, ne nikako, već su se pokajali pred Bogom u svojim srcima kada su tamo stajali, vjerovali su. I svi koji su se krstili, koji su povjerovali, krstili su se u ime Isusa Krista i bili ispunjeni Duhom Svetim. Amen. Ljubite li ga? Ustanimo sada. Dakle, mnogo će željeti čekati službu krštenja. Svi ostali koji žele doći, svi ostali koji su povjerovali, dođite sa svake strane. Muškarci na lijevo, na desno, žene. Vjerujte u Gospoda Isusa svim svojim srcem, svim što je u vama. Pognimo zajedno sada glave dok ponavljamo ovaj obrazac molitve, zajedno budući da osjećam da sam vrlo neobično vođen da ovo učinim upravo sada. S pognutim glavama vi se molite sa mnom. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Neka dođe kraljevstvo Tvoje. Neka bude volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i oprosti nam duge naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u napast, nego nas izbavi od zla, jer Tvoje je kraljevstvo i sila i slava zauvijek. Amen. Držimo sada svoje glave pognute. Pitaću brata Nevila da dođe i izgovori blagoslov. Kaže što je na njegovom srcu i potom najavio službi krštenja koja se sada priprema. Neka vas Bog blagoslovi, moja molitva. Ja ću se moliti za vas, vi se molite za mene. Zaista trebam vaše molitve.